ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, od međunarodne političke scene, cijelog niza kriznih žarišta pa do odnosa sa našim susjedima, ćemo razgovarati sa mojim današnjim gostom, Miro Kovač, bivši ministar vanjskih poslova u vladi Tihomira Oreškovića. Ako se sjećate, gospodine Kovač, dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Mađari, jel bi trebali okrenuti kip Bana Jelačića onako za 180 stupnjeva kak je bio do prije 80 godina? Evo, to je simbolika, ali znači sve se to može napraviti, međutim puno važnije od simbolike jest stvarnost kad je riječ o politici i gospodarstvu. Znači, kad govorimo o odnosima sa Mađarskom, mogu reći da je Orban kao predsjednik vlade u prvom mandatu bio vrlo korektan, bio mlad, došao je na sprovod predsjednika Tuđmana, sjećam se, radio sam u uredu predsjednika, on je bio tamo kao predsjednik vlade, bio je tamo i predsjednik vlade Slovenije Drnovšek i turski predsjednik Demirel, a ovom drugom naletu kao predsjednik vlade od 2010. godine u prvoj fazi smo imali vrlo dobre, razvijene odnose. Znam da je Mađarska, kad je bila predsjedavajuća Europskom unijom 2011. godine, došla u situaciju da je jedan predsjednik vlade, više nije na tom mjestu, bio sve do nedavno na toj funkciji u jednoj državi članici Europske unije, nakon dogovora da se zaključuju pregovori s Hrvatskom o članstvu u Europskoj uniji, sutradan htio promijeniti mišljenje, onda je Orban rekao, ako sada to budemo mijenjali, onda ja sad uzimam svoj avion, vraćam se u Budimpeštu i fučkam se do sad takve odluke koje su već pripremljene, spašavanje banaka i tako dalje. Znači, bio je korektan. Sad se događaju situacije kada postoje različiti interesi, posebno u gospodarskoj sferi, konkretno energetici. Imamo tu naravno i slučaj INE i većinskog mađarskog udjela, ali gledajte, Hrvatska je to mogla riješiti prije puno godina, nije riješila. Mogli smo to riješiti muški, mogli smo to otkupiti, nismo otkupili. Stvari jesu kakve jesu, a sad konkretno imamo ovaj slučaj sa kupnjom ruske nafte na koju Mađarska ima pravo, kao i Slovačka, kao i Češka. Svima su se Česi u međuvremenu reorijentirali, više ne kupuju jeftiniju rusku naftu, a Mađarima smeta ne samo viša cijena, nego smeta i mentalno ovisiti na tom planu o Hrvatskoj, konkretno o Jadranskom naftovodu, ali evo, ja bih volio da se te stvari rješavaju iz zatvorenih vrata. Mađarski ministar vanjskih poslova je krenuo, inače ga dobro znam, Sijarto, o tome otvoreno govoriti, to se tako ne radi, a onda su naši odgovorili isto tako vrlo otvoreno, vrlo direktno. To se tako ne radi. To ne bi se trebalo raditi, ali gledajte, puno toga se promijenilo u ovom svijetu i to ništa danas više nije neobično, iako smo u Europskoj uniji. Samo ću spomenuti slučaj između Francuske i Italije, kad je potpredsjednik vlade Salvini prije nekoliko tjedana otvoreno napao Macrona, onda je Macron pozvao talijanskog veleposlanika na razgovor u Ministarstvu vanjskih poslova, pod navodnicima na raport, jer mu se nisu sviđale te izjave gospodina Salvinija. To nije prvi put. Znači, ima toga ne bi trebalo biti unutar Europske unije među partnerima, ali toga ima, prema tome i to će proći i to ćemo preživjeti. Da. Rekli ste, trebalo je to rješavati muški. A ko je to trebao muški riješiti? Je to HDZ-ova Plenkovića vlada, Karamarkova ili Zorana Milanovića? Ili možda još prije nešto?
dobro, gledajte, to je krenulo, cijeli taj proces je krenuo krajem 90. godina. Krajem 90. godina su Mađari počeli pokazivati interes za INA-u. Otvorili su krajem 90. godina ured u Zagrebu, mislim na MOL, i počeli su sa svojom akcijom ulaska u INA-u. Ostvarili su to ulazak pod vladom Ivice Račana, kad su dobili 25% dionica, kupili su ih, jel? Onda je to naraslo. Onda im Sanader još dodao. Onda je došlo do ekspanzije za vrijeme vlade HDZ-a. Ivo Sanader bio predsjednik vlade. Onda je gospodin Milanović kao predsjednik vlade kao to dovodio u pitanje. Ni on nije povukao potez razvrgavanja ili nekakvih novih odnosa u svemu tome. Nakon toga opet vlada HDZ-a, doduše sa Oreškovićem kao nestranačkim predsjednikom vlade, ali HDZ-ova vlada, sada vlada Plenkovićeva. Mogli smo to već dugo riješiti, nismo riješili, ovaj model trenutno funkcionira, ali tu i tamo pojavljaju se tenzije, jer očito da nama u potpunosti taj model ne odgovara. Prije nekoliko godina je predsjednik vlade Plenković rekao kako Hrvatska kreće u otkupljivanje mađarskog dijela INA-e. Šta je s time na kraju? Ne znam što je konkretno, s tim znam da je u jednom trenutku i odlučeno da će biti angažirana jedna međunarodna kuća koja će napraviti studiju o tome kako to izvršiti. Ne znam do kud smo došli, ali očito da taj odnos stvara određene tenzije. Dobro. Je li istina to što kaže njihov ministar vanjskih poslova da ih ucjenjujemo, da iskorištavamo ratnu situaciju, da smo 5 puta povisili 5 puta veću cijenu i da nemamo mogućnosti u kapacitetima isporučivati onoliko koliko njima treba, još plus Slovačke. Je li što od toga istina? Pa, ja kao hrvatski čovjek koji vi po logici stvari vjerujem našim institucijama. Tako, naše institucije su se na tom planu oglasile, tu mislim poglavito na Jadranski naftovod, tu postoji priopćenje, postoji izjava i člana uprave, javno o tome da mi imamo te kapacitete. Očito je problem u tome da Mađari ne žele se lišiti jeftinije ruske nafte. Rekao sam uvodno da su Česi već promijenili snabdijevanje naftom, model snabdijevanja opskrbe naftom, Česi. Mađari to ne žele, iako i Česi imaju izuzeće, kao i Mađari. Oni to ne žele. I ponavljam, ovo nije prvi put da postoje te tenzije, očito da kod Mađara postoji problem i psihološke naravi, ne samo cjenovni problem, nego i psihološki problem, a to je ne žele biti ovisni o Hrvatima. Zašto što je to Zato što, loše? pa, to je pitanje mentaliteta, psihologije. Gledajte, Mađari su bili u Ugarskoj zajedno sa Njemcima upravljački narod, i oni još uvijek imaju u glavi da su oni ti koji su maheri, pod navodnicima, jel? Njemačka riječ je maher, onaj koji nešto stvara. Okolnosti su se promijenile, nema više Austro-Ugarske, Hrvati imaju svoju državu, imaju svoje mehanizme, imaju svoje interese i Hrvati, iako tu još nije na onom nivou na kojem bi to trebalo biti, moglo biti, ali postupno ipak ti Hrvati su sve samosvjesniji i sve bolji kada je riječ o tome kako sam sobom upravlja. Znači to je uz ostalo, osim interesa, i neki ego politički. Taj ego je vrlo važan. Znači, ego nemaju samo privatne osobe. Ego imaju i države. Kako inače objasniti ovaj rat koji Rusija vodi protiv Ukrajine? To je pitanje i ega. Kako razumjeti ovaj odnos među Amerikanaca i Kineza? Kina ima svoj ego. Kina, sada koja je narasla, ima svoj ego. Indija ima svoj ego. Indija kaže Amerikancima, vi nas ucjenjujete sa nekakvim carinama da ne kupujemo rusku naftu. Pa nema šanse. Ili ima Hrvatska svoj politički ego? I evo, ja godinama govorim o tome. Kako se može prepoznati? Ja godinama govorim o tome. Ja sam imao neke izjave javne
u aktivnoj politici, ali sad i izvan aktivne politike, ali u političkoj sferi, imam izjave da Hrvatska mora nastaviti sa svojom emancipacijom. Sa svojom političkom emancipacijom i bez kompleksa, na pametan način, naravno, svoje interese artikulirati. To je to. Dobro, to treba znati, jel? Pa mislim, tu su stvari meni prilično onako, znači, Mađarska jednostavno pokušava prebaciti odgovornost na neku treću stranu kako bi mogla nastaviti kupovati tu jeftinu rusku naftu. Međutim, je li Hrvatska, kako se stvari događaju, kako bih rekao, iza zatvorenih vrata? Koje su sve tu karte na stolu kada se zauzima određeni stav? I recimo u ovom slučaju Mađarska, kako je Hrvatska, vanjska politika to razmotrila i donijela odluku da odgovori kako je odgovorila? Ja trenutno nisam, kažem, u aktivnoj poziciji, koje su metode? Ne mogu se reći, sad za ovaj konkretan slučaj, nisam u tim upravljačkim vodama trenutno, ali postoji koordinacija i kaže se, najprije se zna koji je naš stav, jeli? Naš stav je da Mađari tu pretjeruju, da se to tako ne radi i onda se konkretno dogovori tko će što reći. Onda u sklopu toga, to je naprijed rekao predsjednik vlade, pa dobio je zadatak Šušnjar da nešto kaže, on je to učinio, javio se na kraju ministar vanjskih poslova Grlić Radman i javili su se ove iz JANAF-a, iz vodstva JANAF-a, tako da smo to podijelili, jel? I tu se pokazuje, onda se pošalju neki savjetnici predsjednika vlade, da on nešto kažu, tako da se pokaže jedna široka fronta i da postoji na tom planu konsenzus, pa se na kraju dogovori ili ne dogovori, ali on to osjeti da tako treba reći i da se na tom planu izjasni i predsjednik Republike Milanović, koji je iz New Yorka poručio da se tako ne komunicira. Tu on misli na Mađare, iako je ljetos bio na jednom druženju sa Orbanom koji provodi inače svoj godišnji odmor redovito u Hrvatskoj. Tako da i to pokazuje da tu nema disonantnih tonova, da se pokazuje jedno jedinstvo na planu vanjske politike, što je važno. Ako nemate na planu vanjske politike jedinstvo, onda se slabi, onda vas ovi drugi buše. Prošlog ljeta sam čak i ja sreo Orbana, bio je na Mljetu. I to je baš iznenadilo, bio je on sam sa jednim čovjekom u društvu koji je možda čak i skiper tog nekog lisera kako su tamo došli, ne znam, još možda jedan čovjek mani. Dakle, evo tako, šef jedne države se tako slobodno kreće po Hrvatskoj. Što to znači? Pa dobro, gledajte, što tiče Orbana, on ima naravno svoje osiguranje, on ga mora imati, on ga ima sigurno po mađarskim pravilima. Kad je u Hrvatskoj, on ima i hrvatsko osiguranje, u kojem mjeri ono vidljivo ovisi o nekakvim dogovorima, jel? Kako se to radi? Sa vlasnikom restorana sam bio u kontaktu i rekao, evo, samo su nazvali i mi dolazimo. Dobro, ali vjerujte mi da on tamo sigurno nije, on naravno ima slobodu kretanja, ali ima svoje osiguranje, zna se ko o njemu skrbi, ima tu svoje osiguranje, ima dogovoru sa našima i hrvatsko osiguranje, u kojoj mjeri se ono, kažem, vidi, to je nešto drugo, ali inače on je čovjek koji je u komunikaciji dosta neposredan, otvoren i ne pati od nekakvih neke velike simbolike. Bio sam s njim na Karminama Helmuta Kohla. Helmut Kohl je umro 2017. godine. Bio sam tada predsjednik Odbora za vanjsku politiku Hrvatskog sabora. I bio sam, nažalost, jedini iz Hrvatske na sprovodu Helmuta Kohla. Znači, gospođa Kohl, udovica, nije htjela da ceremonija, da komemoracija bude u Bundestagu. Rekla je meni osobno, to ne dolazi u obzir, ona se želi time okoristiti, ona će biti ceremonija u Europskom parlamentu. Ja sam bio u Europskom parlamentu, i onda smo išli busevima, bio sam sa Karlom Bildtom, išli smo onda busevima iz Strasbura, u Strasburu je to bilo, ta komemoracija, išli smo u Špajer. U Špajeru, u tamošnjoj katedrali, je bila misa zadušnica za Kohla i nakon toga je bio pogreb. Na pogrebu, znači na grobu, ja nisam išao do groba, ali Orban je bio tamo i meni je rekao njegov udovica da on izmolio Oče naš na mađarskom za Helmuta Kohla. Okay. I nakon toga sam bio na Karminama, gdje je bio Orban, gdje je bio Juncker, predsjednik komisije,
je bio Rocco Buttiglione, koji je još bio, Elmar Brok i Carl Bildt. I njegova udovica. Okay. I imao je dobar govor. Znači, zna se prikazati da je čovjek iz naroda, ali gledajte, on je brutalan u politici, on je čovjek, politička životinja i sada, kako on sada funkcionira, on je poslao svoga ministra vanjskih poslova, koji je već dugo ministar vanjskih poslova, njegov, Sijarta, Petera, da on napadne Hrvatsku, on Hrvatsku nije napao. On je danas imao neku izjavu i rekao da on želi dalje kupovati jeftinu rusku naftu, ali on Hrvatsku nije napao otvoreno, to će njegovi suradnici i tako on sebe tu drži nekako čistim, ne prlja ruke, ali njegovi suradnici koji ima takav zadatak, on to čine. A što mislite, je li ima Mađarska neke ambicije da oživi onu staru Ugarsku, koja je bila daleko veća od današnje Mađarske, a koja je uključuje i hrvatske teritorije? Ima li Mađarska takve ambicije da otme Hrvatskoj nešto našeg lijepog tla? Pa sigurno da kod Mađara postoji, mislim, kod političkih Mađara, ljudi koji tako razmišljaju, koji su u politici, koji su povjesničari, koji imaju tu svijest, koji su prenositelji mađarske tradicije, mađarske baštine. Sigurno da njih još uvijek boli da se izgubili 2/3, nominalno 2/3 državnog teritorija u Prvom svjetskom ratu. To njih sigurno, to nisu bili sve etnička mađarska područja. Ja? U Hrvatskoj ih nije bilo jako puno, jako malo. Uglavnom u Vojvodini, u Bačkoj, u Sjevernom Banatu, u današnjoj Rumunjskoj, u Erdelju, ali u Hrvatskoj ne. Ali postoji ta nostalgija, postoji ta bol zbog Trianona, oni su veliki gubitnici, znači veliki gubitnici u Prvom svjetskom ratu su Njemci, ali i Mađari. Oni su bili revizionisti zbog toga, bili su revizionisti Italijani, iako su bili na kraju na strani pobjednika. Međutim, realno, i oni se drže malo Mađari, u svemu tome, ima visoko mišljenje o sebi, ali realno oni taj kapacitet nemaju. Oni nemaju kapacitet vraćati ta područja, u tome ne mogu uspjeti, zato nemaju kapacitet, niti zato postoje mehanizmi. Pa oni su tu čak možda u jednom značajnom dijelu sami odgovorni za takav rasplet, za gubitke teritorija, jer tamo negdje ljeto 1918. godine iz Hrvatskog sabora je bilo više nekakvih poruka, inicijativa da se pregovara, mislim da se zvao predsjednik vlade tada, onaj Tisa. I oni su to, dakle, pokušavalo se s njima ispregovarati da se iz Austro-Ugarske izađe zajednički, dakle, međutim, oni su to tvrdo odgovorili, jer nisu htjeli pristati ni na kakve hrvatske prijedloge, pa da se ide dalje jer i danas kad vidimo su prilično tvrdi, recimo ova situacija MOL-INA, dakle, oni tu ne žele ni milimetra popustiti, pa sad i ovo oko JANAF-a, ne ono. Ovako, imao sam nekakvu priliku, tako je ispalo, da upravo na toj temi doktoriram. Znači, ja sam doktorirao u Francuskoj na temi stvaranja kraljevine SHS i hrvatskog pitanja nakon toga. Znači, na temi francuskih arhiva. Znači, ja sam se baš bavio svom doktoratu. Onda znate nešto to. Sam se bavio tom temom i drago mi da postavite to pitanje. Evo, nismo čak ni dogovorili, tako je ispalo. Mađari su tad bili kompletno zaslijepljeni. Oni su sebe precjenjivali. Oni su mislili da su veliki insajderima, da su veliki insajderi kad je riječ o kretanjima u hrvatskim zemljama i u drugim zemljama u Habsburškoj monarhiji, i oni su se iznenadili kad su shvatili da su čak njihovi saveznici, Srbi u Hrvatskoj, ali u Srbiji u BiH, već bili njih napustili mentalno i bili u operativnim pripremama za stvaranje te prve Jugoslavije u kojoj je Beograd bio glavni centar, i gdje su Srbi vodili glavnu riječ. Oni su se kompletno precijenili. Imate jednu scenu kada dolazi njihov predsjednik vlade Karoji, nakon Tise, dolazi razgovarati sa francuskim maršalom Franchet de Pereom i želi ga uvjeriti kako u biti Mađari su vrlo važan čimbenik. Ovaj ga potjerao.
Znači, Franche Depere ili Franche Depere je potjerao mađarskog predsjednika, rekao vi nemate što o čemu samo razgovarati, vi ste gubitnici, mi smo pobjednici. Jel? Tako da oni su doživljeni traumu koja još uvijek jedan dio politike obuzima. Jel? Tu su i ovi glasači Viktora Orbana. Međutim, to je... Je li to dio njihovog političkog mentaliteta, ta jedna tvrdoća i ta jedna prepotencija? Recimo, ne imaju visoko, gledajte, oni imaju visoko mišljenje o sebi, oni su bili zajedno sa Njemcima, oni upravljali Austro-Ugarskom. Znači, Austro-Ugarska je bila podijeljena na dva dijela, na Translajtaniju, gdje su oni bili glavni, znači rijeka Lajta i bila granica, i s druge strane Cislajtanija, gdje su Njemci, Beč, bio glavni i Budimpešta kao grad, Pešta i Budim su se spojili i tada postali ono što je Budimpešta danas. Prema tome, to je bio drugi veliki grad, drugi glavni grad Austro-Ugarske monarhije i oni su doživjeli traumu nakon raspada monarhije, morali su se zadovoljiti sa tom malom Mađarskom, ali gledajte, život je kakav jest, vi neke stvari više ne možete vratiti. Pogledajte Njemce. Ja sam bio u Srbiji prije par godina dok je bio Hočevar nadbiskup i govorilo se nešto, tema je bila međureligijski dijalog. Beogradski nadbiskup. Da, Slovenac rodom. Ja sam rekao, Stanko Hočevar, ja sam tada rekao, bilo je dosta Srba prisutnih i srpske politike, rekao sam tada otvoreno, gledajte te priče o Kosovu. To je kao kad Njemci govore o njemačkom viteškom redu u današnjoj Poljskoj. Mislim, ta patetika, ona se može razumjeti, ali od toga nemate ništa. Vi samo gubite svoje vrijeme. To se više neće vratiti. Treba učiti iz povijesti, lekcije iz povijesti koristiti za stvaranje dobre sadašnjosti i još bolje budućnosti. Dobro, danas je često puta je Mađarska u zadnjih nekoliko, osobito nakon rata u Ukrajini, sama protiv cijele Europske unije sa svojim nekim stavovima od toga da se pomoć prema Ukrajini ili uopće ne događa ili da se smanji, čak neki kažu proruski stavovi, pa do ovakvih nekih situacija gdje traže za sebe povlaštenu poziciju da mogu kupovati tu rusku naftu. Je li to odraz samo politike Orbana i njegove stranke ili je to i nešto što prosječan Mađar na jednaki način vidi? Ja sad nisam tamo i nisam stručnjak za mađarsko društvo, ali ono što vam mogu reći jest da sigurno da to nije samo Orban, da je ono što Orban radi sigurno izraz očekivanja ili želja mnogih ljudi u Mađarskoj. Rekao sam vam da imaju visoko mišljenje o sebi. Zbog toga što je to isplativije, znači plaćaju jeftini naftu ili što je politički stavovi prema Ukrajini? Daću vam samo jedan primjer, recimo MOL. MOL kad je ušao u Hrvatsku, tada nije bila vlada Orbanova. Kad je MOL ulazio u Hrvatsku, vlada je bila, koliko se ja sjećam, je bila socijalistička. I mi smo tada sa Đurđanjem je bio Ferenc Đurđan je bio predsjednik vlade Mađarske i predsjednik je bio stranke koja se zvala MSP, to su mađarski socijalisti koji su međuvremenu postali marginalna stranka. Njegova supruga je liječnica, ona je još uvijek u politici aktivna, on Đurđan više nije toliko istaknut. Ali, što želim ti mi reći? Znači, postoji ipak nešto dublje od toga, nije to samo Orban. Ali, gledajte, Mađari su, recimo, Orban je neke stvari napravio za Mađarsku koji se još ne vide, hoće li to Mađarska koristiti dugoročno. Ne znam, evo, recimo, primjer bankarskog sektora. On je sa tim svojim mjerama uspio smanjiti udio stranog vlasništva u njihovom bankarskom sektoru. Ispod 50%. U Sloveniji ispod 50%. U Poljskoj ispod 50%. U Hrvatskoj i Češkoj više od 90%. No? Tako da, treba vidjeti, onda uspio je, dobro, to je bio i velika je bila to prilika za njega, jer u Hrvatskoj je bila agresija u tijeku Miloševićeva, Srbije, JNA, pobojnih Srbija,
Tako da mi nismo mogli ovdje pridobiti u Hrvatskoj da se nastane automobilske kuće velike. Tako, u Mađarskoj je to slučaj. Imate proizvodnju, imate proizvodnju automobila, imate njemačke tvrtke, imate japanske tvrtke, BYD i kineske. Pomaže nacionalnu manjinu u Hrvatskoj, mađarsku nacionalnu, i to onako dosta obilato. Stječe se dojam kao da želi kupiti one koji su malo neodlučni, da i oni postanu Mađari u Hrvatskoj. No, gledajte, ali koliko njih ima? Ima ih manje od 50.000. Mislim, ja pokušavam tu biti realan. Znači, mi uglavnom imamo dobre odnose. Mi imamo u Hrvatskoj dobre odnose. Kod Mađara i kao i kod Srba mislim, to su narodi koji su ambiciozni i koji imaju tradicionalno ofenzivno djelovanje. To znači da oni imaju djelovanje ekspanzionističko, jel? To je slučaj sa Srbijom, to je slučaj sa Mađarskom. Slovenci, mi smo već drugčiji. A dobro, evo sad recimo spominjete Srbija i Mađarska. Nakon što je Hrvatska sa Albanijom i Kosovom potpisala sporazum o vojnoj suradnji, odmah su se Vučić i Orban našli kao neka protuteža da oni nešto slično počnu dogovarati. Postoji li sad to neko savezništvo Srba, Mađara, dugoročno može li to biti neka sila? Pa dobro, tu postoji strateška suradnja između trenutnih vlada u Srbiji i Mađarskoj i na ekonomskom planu, pruga se gradi, Beograd, Budimpešta preko Novog Sada. Kinezi su aktivni i u Mađarskoj, BYD čini se otvara drugu tvornicu u Mađarskoj, jednu već imaju, znamo da su Kinezi aktivni u Srbiji, znači sve to postoji, ali ponavljam, mislim, gledajte, Hrvatska ima svoje mehanizme, no? Znači Hrvatska ima svoju državu, Hrvatska ima svoje ustanove, svoje ministarstvo, ima svoje službe i mi pratimo što se u Hrvatskoj, koliko ja znam, koliko ja čujem, koliko pretpostavljam da jest slučaj, mi pratimo što se događa u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Okay. Mi tu neku ofenzivnu komponentu djelovanja nikad do kraja nismo razvili. Nismo mogli ne razviti jer nismo imali svoju neovisnu državu. Mi smo imali svoju državu, ako hoćete, unutar Jugoslavije, je SRH, prije toga Narodna Republika Hrvatska su bile formalno gledajući države, u biti nisu bile države, mislim, nije bila država. Ja? Sad imamo svoju neovisnu državu sa svojim mehanizmima koji nam omogućavaju da pratimo, da znamo što se u Hrvatskoj događa, što se događa izvan Republike Hrvatske i da naučimo i mi, to ne ide preko noći, da naučimo, to je idemo mic po mic, nekakav napredak je već učinjen, ne ide to preko noći, kažem, da djelujemo i mi ofenzivno djelovanje, koje imaju velike države. Evo, najbolji primjeri su Amerika, Kina, Rusija. To su države za koje možemo reći da su suverene države, i koje imaju tradicionalno ofenzivno djelovanje. Je li hrvatska vanjska politika, odnosno kadrovi koji se bave hrvatskom vanjskom politikom, osposobljeni za takvo jedno suvereno, agresivnije djelovanje? Mnogi vežu hrvatsku diplomaciju iz imena od Mate Granića do Bude Lončara, pa se to govori da je to nekakav jugoslavenski inkubator gdje prevladavaju kadrovi starog sustava ili tog mentaliteta. Kako bi to komentirali, cijenili? Pa gledajte, Hrvatska, kada se Hrvatska osamostaljivala, kad se ta SRH pretvarala u Republiku Hrvatsku, onda ta Republika Hrvatska pretvarala u neovisnu državu, činjeni su mnogi kompromisi. Jel? Ne samo, to je tako bilo i kod Njemaca, to je tako kod Amerikanaca, to se tako događa, morate uzeti neki ljudi koji nešto znaju raditi u određenom segmentu, uzimate svježu krv i koristite ljude koji imaju određeno znanje, koji imaju određenu tradiciju. Neka tradicija je i postojala u Hrvatskoj, u nekim segmentima, recimo Ministarstvo financija je postojalo tako, postojalo i za vrijeme Austro-Ugarske, je tako, u Banskoj Hrvatskoj. Policija je postojala. Vanjski poslovi, to nismo nikad imali. Tako da stvorena je jedna nova administracija, jedna služba vanjskih poslova u kojoj imate
neke ljude koji su jako, jako dobri, neki su manje dobri, uglavnom imate dosta dobrih ljudi. Međutim, ljudi mogu biti i najbolji na svijetu ako nemaju odgovarajuće instrukcije. Ministarstvo vanjskih poslova, služba vanjskih poslova jest kao vojska, kao oružane snage. Jedan zapovjednik može, ne znam, narediti 5 puta dnevno čišćenje, tako, u krugu, pozdravljam 10 puta dnevno. Međutim, ono što je puno važnije, dobije političke instrukcije što sa tom vojskom treba činiti. Tako je sa vanjskim poslovima. Ključno je kakav je input, koji su instrukcije koje se daju toj službi, toj vojsci pod navodnicima. Je li ta vojska nekakav pretežito politički format iz tih jugoslavenskih sentimenata ili nekih... Ova nova generacija, mislim sada, ljudi koji su danas u vanjskim poslovima su u velikoj mjeri, koliko ja znam, ljudi koji su izrasli, koji su stasali u razdoblju suverene, neovisne Hrvatske, koji su neke dobre stvari odradili. Ponavljam, znači važne su instrukcije koje daje državni vrh, što treba činiti, kamo treba otići, kome treba što reći. A što se tiče, moramo biti tu isto vrlo objektivni, to pokušavamo biti, ali i ljudi koji su došli iz Beograda, mnogi među njima su to učinili kao ljudi koji su bili za hrvatsku stvar, koji su bili za vrijeme Jugoslavije kadrovi SR Hrvatske u Beogradu i oni koji su se odlučili vratiti se u Hrvatsku, u Zagreb, da bi oformili tu službu vanjskih poslova, pa oni isto tako su pozitivci. Ali dosta, vodećih ljudi... Oni koji nisu htjeli doći, kao i u vojsci, imate Hrvata koji su ostali u Beogradu, u onoj bivšoj vojsci, u JNA, koji nisu htjeli doći u Zagreb i stavili se na raspolaganje hrvatskim vlastima. Takvih je bilo i u diplomaciji, ne toliko. Prema tome, ti ljudi su odlučili za nešto drugo. Oni se nisu odlučili za Hrvatsku. Odlučili su u ovom slučaju za Srbiju. I to je njihova odluka. To je njihova stvar. Nas dvojica smo se odlučili za Hrvatsku. Tako smo odgojeni, tako funkcioniramo, a neko drugi se nije tako odlučio, ja mu to ništa ne mogu. Je li hrvatska diplomacija bazen iz kojeg se regrutiraju vodeći političari ove zemlje? Od Kolinde Grabar-Kitarović, Zoran Milanović je tamo bio, Andrej Plenković, Jandroković. Da, to očito vrijedi za sadašnju istaknutu garnituru u Hrvatskoj, da. Ali više nije slučaj za mlađe kadrove. To je zanimljivo. Znači, mlađih kadrova nema. To je samo ova generacija, samo ta generacija. Znači, ja sam bio u uredu predsjednika, ja nisam bio vanjskim poslovima, ja sam kasnije prešao vanjske poslove, ali ja sam u uredu predsjednika bio, ova imena koja vi spomenuli, da su ljudi iz vanjskih poslova, to su ta pionirska vremena pod navodnicima, ali činjenica jest da nema podmlatka koji su u politici. Znači, vi nemate ljude koji su, recimo, 10-15 godina mlađi, koji su iz vanjskih poslova. Toga nemate. Šta, kao rupa je nastala? Nije rupa, nego ljudi koji su u strankama, koji su u politici, dolaze iz nekih drugih sfera. I dolaze iz, ne znam, neki su bili u Hrvatskoj vojsci, neki su bili u gospodarstvu, neki su bili, ne znam, negdje drugdje, neki su od mladih dana u strankama i onda su ostali u strankama i napredovali, avansirali, ali vi nemate fenomen taj da se nastavlja reprodukcija kadrova iz vanjskih poslova u hrvatskoj politici. Toga nema. Bili ste u vladi Tihomira Oreškovića. Kad bi usporedili tu vladu sa ovom vladom Andreja Plenkovića, koja je bolja? Bilo bi sad zaista deplasirano da ja sad kažem koja je bila bolja. Ja mogu reći sljedeću stvar. Ja mogu samo govoriti o tom svom vremenu kad smo mi uspjeli pobijediti na parlamentarnim izborima 2015. godine, doduše knap, trebala biti veća razlika. Mi smo bili u oporbi
Osobno sam bio završio mandat u Berlinu kao veleposlanik, vratio sam se u Hrvatsku, nisam htio više biti u tim vodama, dao sam otkaz u Ministarstvu vanjskih poslova, iako sam imao najviši čin, ja sam bio ne samo veleposlanik vani, imao sam čin veleposlanika u Ministarstvu vanjskih poslova. Okay, dao sam otkaz, ja sam ušao u aktivnu politiku, bio sam u stranci onda imenovan međunarodnim tajnikom i mi smo se tukli pod navodnicima za tu vlast. Znači, mi smo bili u oporbi, nije bilo novaca u stranci, bili smo u dugovima, jel? Znamo zašto, sad to ne ponavljam. Mi smo se zadužili da možemo plaćati kampanju za predsjednicu Republike, kampanju za europske izbore, za parlamentarne izbore, nije bilo novaca ni za plaćanje, u jednom trenutku nije bilo novaca za isplatu plaća u središnjici. Znam da sam ja primao plaću, znam o čemu govorim. I mi smo se izborili za vlast. Ali taj model, gospodin Juriću, koji je napravljen, nije bio, očito taj poslovni model nije mogao uspjeti. Bilo dobro zamišljeno, to je bila vlada koja je mogla da je opstala neke strukturne reforme u Hrvatskoj provesti. Tada su bile dvije mogućnosti da se provedu pod navodnicima, ne volim taj izraz, ali to jest to, da se provedu strukturne reforme. Prva je bila mogućnost da se napravi vlast s Mostovcima, što je na kraju učinjeno, no? S tim da Most nije htio Tomislava Karamarka kao predsjednika vlade, jer je sam Petrov odbio ponudu Milanovića da on bude predsjednik vlade u jednoj vladi Mosta sa SDP-om. I zaboravio da je Milanović nudio Mostovcima, čini mi se, 6 ministarstava, unutarnje poslove, pravosuđe i tako dalje, i predsjednika vlade. To je Petrov odbio, napravio dogovor sa Karamarkom i postao potpredsjednik vlade sa Karamarkom, a Orešković, koga smo mi, konkretno Karamarko, kao predsjednik stranke ga je preporučio stranci, stranka ga prihvatila temeljem autoriteta Tomislava Karamarka i on je bio predsjednik vlade. Da su Karamarko, Tomislav i Petrov, Božo, prihvatili biti možda potpredsjednici vlade s portfeljem, ministar socijale, ministar obrane, možda bi taj model funkcionirao malo duže, kao u Italiji, kad je bio Conte, onaj profesor, predsjednik vlade, ali ne bi dugo, jer jednostavno vi kao predsjednik stranke, najveće, imate tendenciju, prirodnu tendenciju da vi budete glavni. Tako da je to teško moglo opstati, nije opstalo, dogodila se ostavka Tomislava Karamarka, nije uspjelo bilo preslagivanje i dobili smo novog predsjednika stranke, novu vladu Republike Hrvatske i sad vlada već koja je 9. godina da vlada funkcionira. Je li to bila greška ostavka Tomislava Karamarka? Gledajte, iz ove današnje perspektive, ja sam bio u Banja Luci na jednom međunarodnom skupu sa talijanskim ministrom vanjskih poslova, koji je kasnije postao predsjednik vlade i bio povjerenik u Briselu poslije toga. Ja njemu kažem i svojim suradnicima, čekaj, ja to ne mogu vjerovati. Četvrtak je bio, pa mi ćemo sada srušiti svoju vladu. I to čak ništa nije neobično. Toga ima, ali najprije je trebalo, kad se to već radi, možda to nije trebalo raditi, ali kad se to već radi, trebalo je najprije skupiti potpise svih onih u Saboru koji su bili spremni prihvatiti presloženu većinu i onda ići na glasovanje o povjerenju predsjedniku vlade i time hrvatske vlade. I nakon toga odmah s novim mandatarom ići na izglasavanje povjerenja novom predsjedniku vlade. Umjesto toga išlo se na sljedeći način sa glasovanjem o povjerenju, tada su SDP-ovci glasovali protiv povjerenja, kao i HDZ-ovci većina, velika većina, preko 100 glasova bilo protiv te vlade, protiv Tihomira Oreškovića. Vlada je onda izgubila povjerenje i onda su ovi neki koji su rekli da će dati ruke, pod navodnicima, potpisati za novog mandatara u ime HDZ-a,
su se povukli i cijela priča je propala. Ponavljam, tehnika je bila kriva, trebalo najprije, kad se to već radi, vrlo opasan eksperiment, kad se to već radi, najprije trebalo skupiti potpise kao garanciju i odmah nakon toga ići kod Koline Grabar-Kitarović, novi mandat za novog mandatara i glasovati odmah istoga dana o povjerenju novom predsjedniku vlade. Ispalo kako ispalo, to je prošlost. O tome neka se oglašavaju politolozi, neka pišu doktorate, magisterije, ja se bavim budućnošću. Je li greška bila u potezima Tomislava Karamarka ili je Most bio nemoguć partner za Mostovci su bili neiskusni. Ja pretpostavljam, koliko sam ih upoznao, da su imali dobre namjere, ali su bili neiskusni. I na kraju se uvuklo nepovjerenje u odnos Tomislav Karamarko, Božo Petrov, Tihomir Orešković. Božo Petrov je uspio nekako postati bliži Oreškoviću, nego što je to onda bio Karamarko, a Karamarko ga je bio, pod navodnicima, lansirao. Bio sam prisutan kad smo mi razgovarali, nas trojica smo bili, bila smo nas trojica, četvorica, čini mi se... Orešković je lansirao, to mislim. Da, lansirao kao predsjednik vlade da se vlada sastavi. Čak smatram, neki kažu da je to bila velika greška Tomislava Karamarka, ne, ja smatram da je čak njegovo najveće umijeće je bilo, da je on preživio taj proces formiranja većine, jer je već bio u tijeku postupak njegovog svrgavanja da nije sastavio vladu. Da nije sastavio vladu 2015. godine, možda bi se proces svrgavanja bio ubrzao. On je sa tim sastavljanjem vlade sa Mostovcima neutralizirao taj puč, jer jednostavno ljudi hoće vlast. Ljudi su se borili 3,5 godine da budu na vlasti i na kraju šta? Mi ostajemo u opoziciji. Sad neki kažu mogli smo ići na nove izbore. Novi izbori su uvijek rizik. Međutim, gospodin Jurić, ono što je bitno, to je prošlost, mi to ne možemo promijeniti. Kažem, to je možda tema za nekog politologa. Da. Ja to nisam, ja sam povjesničar po struci, ali ja gledam u budućnost i živim u sadašnjosti. Da. Evo još malo prošlosti. Bili ste protukandidat Andreju Plenkoviću na stranačkim izborima. Je li to bila vaša ideja ili je to bio ili ste bili vojnik stranke pa da se zadovolji neka forma demokratskih načela? Pa ko bi to učinio? Pa to ne bi napravio najveći mazohist, nekakav vojnik stranke, to je smiješno je to, mislim. Ne, ja sam tada išao, imao sam tada tu motivaciju, imao sam i okupio sam i nekog ljudi koji su bili u tom timu. To je bio velik uspjeh, ljudi to treba shvatiti što to znači. Znači, Helmut Kohl je bio prvi protukandidat, to sam kasnije saznao. Znači, nisam se bavio prije toga time. Znači, Helmut Kohl je bio prvi protukandidat uopće na izborima za predsjednika CDU-a. Prvi uopće, Helmut Kohl, i nije prošao. U delegatskom sustavu, i to u trenucima kada je stranka bila u oporbi. CDU bio u oporbi, 1971. godine, a protukandidat mu je bio čovjek koga su dominantne strukture u stranci, u CDU, htjele kao kandidata za predsjednika stranke, a predsjednik dotadašnji više nije htio kandidirati. Kissinger, koji je bio predsjednik vlade, kancelar, rekao da neće više biti kandidat. Inače, u Njemačkoj je po zakonu, svake 2 godine se bira novo vodstvo stranke. I se bira vodstvo stranke, hoće biti novo. Kissinger je bio jedan Kissinger. On je rekao da više neće biti kandidat i onda su ovi gurali jednoga Barcela, on je bio predsjednik kluba zastupnika u Bundestagu, koji je zajednički CDU-CSU, i onda se pojavila jedna skupina koja je bila nezadovoljna, niko nije imao hrabrosti, na kraju je išao Kohl, nije prošao. Dobro. Prema tome, ja sam to gledao
kasnije kad sam i memoare njegove čitao, on o tom puno nije govorio, kao ni ja o tome čelim puno govorio, samo ću reći, to je za mene bilo natjecanje, ok, ideš je natjecati, prošlo je kako je prošlo, jel? U tim okolnostima, i život ide dalje. Sučeljavanje da. vas i Andreja Plenkovića je prenosila Hrvatska radiotelevizija, ne? Ne, bila je na privatnoj televiziji. Privatno? Da. Ne, nije bitno. Okay. Ali bila je javna televizija. Bilo je prenošeno. Danas kad gledamo Andreja Plenkovića u nekim polemikama ili na onim aktualnim satovima ili negdje drugdje, onako zaista čovjek je izgrađeni u debatiranju, dominira, gomilu argumenata vadi iz rukava, dobro je, zna biti duhovit u nekakvim verbalnim akrobacijama. Međutim, tada u tom, možda još iskustvo nije bilo dovoljno stečeno, sjećam se, dakle, kad ste, bilo je to onako možda malo i udarac, onako s lijeve, s desne strane, vi njega, on vas, nekako ste djelovali opuštenije, onako, rekao bi, suvereni, on je onako malo kao štreberski letio. Pa nisam ja bio bezveznjak, ajmo to tako reći. Ajde, prema tome, možda nisam ja bio bez veze. Jel? Prema tome, to je tako, jel? Da ste kojim slučajem pobjedili, kako bi danas izgledao HDZ? To je bespredmetno, jer to nije slučaj, prema tome, kažem, to su stare priče. Da ispričam jednu zanimljivu priču. Neću govoriti o sadržaju, to još čuvam za svoje memoare, ali to sam naučio. Utakmica 98. godine. Hrvatska-Njemačka, Lyon. Ja sam tada završavao doktorat, u Francuskoj sam bio. Zovu me moji frendovi iz ureda predsjednika i kažu, Mirek, dolazi predsjednik Lyon, treba nam dati malo ruke, pomozi i tako. Ja sam radio u veleposlanstvu, znači ja sam imao stipendiju, hrvatsko-francusku, jeli? Koju sam imao godinu dana, kad je ona istekla, onda sam radio 2 dana u tjednu u veleposlanstvu. To je bilo korektno, da se financira. Pomagali su roditelji, ali imao sam tu svoju plaću, koja je bila korektna. I onda naravno, kad sam onako bio na neki način u sustavu, ja odem u taj Lyon i u poluvremenu su njih dvojica razgovarali, Kohl i Tuđman. To je bio njihov posljednji razgovor. Znači, to je bilo ljeto 98. godine. I Franjo Tuđman, kažem, radio sam gore, ja sam trebao pomoći jezično. Znači, rekli su mi, ako bude trebalo nešto francuski, njemački, engleski, engleski ne treba, ali ako nešto bude trebalo na visokom nivou, ti se ubaci. I tako je bilo. Oni su stali zajedno, u loži, razgovarali i sad nešto je njemu tumačio predsjednik Tuđman iz hrvatske povijesti, kako smo mi Hrvati defavorizirani, kako nam se lijepi etiketa ustaštva, NDH. I onda je mu rekao Helmut Kohl, gospodine predsjedniče, to su stare priče. Okay? Sve ja to znam i puno od toga mislim da znam, postoje arhivi i u Foreign Office-u i u Quai d'Orsay u Parizu, to su stare priče. One će uvijek postojati i postoje naravno neki elementi koji će biti prisutni, ali danas su neke nove priče. Tako i ova priča sa tim natjecanjem, to je stara priča. To je stara priča, natjecanje, neki su meni zamjerili da sam se uopće kandidirao, otkud meni uopće hrabrost, da je to bio bezobrazluk da sam se kandidirao. To je za mene bila jedna tekma, onda su mi rekli, ja sam bio jako grub, pa sam rekao, ok, a je se prema meni bilo grubo? Pa je, jer sam ja zbog toga plakao. Nisam, ali kad je kampanja završila, kad je završila kampanja, više nije bilo nikakvih napada. S moje strane, zašto? Jer nema potrebe. Prošlo kako je prošlo. I ono što je vrlo važno, gospodine Juriću, to je malo tko ističe, ja ću se reći u ovoj emisiji, pa gledajte, ja ne znam je toga ikad u HDZ-u prije toga bilo. Ja nisam izašao iz HDZ-a. Znači, do tad su svi oni koji su sukobljavali odlazili. Je tako? Odlazili su, uglavnom su odlazili. A ovo su bili pro forma kandidati koji su ubačeni, na reda radi, što vi kažete, 90. godina, neko mora biti protukandidat, pa će neko biti. Ne, ovo nije bilo
ovo nije bilo ono forme radi, kao sad ću ja nešto dobiti za to. Pa gledajte, ja nikad nešto nije tražio. To je smiješno. Ne, ali nakon toga, ispalo kako je ispalo, ja sam ostao u HDZ-u. Nema pljuvanja, nema napadanja, imamo svoju glavu, ja sam korektan i okej, nema nikakvih problema. Zar to nije doprinos političkoj kulturi? Ne samo u HDZ-u, nego uopće, je. Ali to će se vidjeti malo kasnije. Ali niste više ministar vanjskih poslova. Nisam ministar vanjskih poslova, nisam jedini koji nije trenutno na aktivnoj poziciji, takav je život je čupav i dlakav, ali možda bude prilike u budućnosti za neki veći angažman, nikad se ne zna, možda ne bude, a možda bude. Je li vam zamjerio Andrej Plenković što ste se kandidirali? Ne znam, nisam ga to nikad pitao, ne znam, to morate vi njega pitati. Jeste komunicirali poslije toga na tu temu s njime? Nikada nisam na tu temu otvoreno komunicirao. S tim da su neki ljudi meni govorili da se to nije moglo dobiti jer je to bila natjecanje sa aktualnim ne samo predsjednikom stranke, nego i predsjednikom vlade. Znači, ne samo predsjednik stranke, nego i predsjednik vlade. Jel? Naravno da je taj netko u mogućnosti puno više pružiti nekom drugom nego ja, koji sam challenger, jel? Koji sam izazivač. Ali dobro, gledajte, to je ad acta. To je ad acta, od toga već prošlo više od 5,5 godina. Život ide dalje. Što se mene tiče, ja gledam budućnost. Da. To je bilo jedino, barem što sam ja vidio, jedino suočavanje unutar stranačkih izbora koje se onako javno dogodilo. Ja sam tražio, kad sam već kod toga, vidite, razgovaramo o tome, jako mi je planirano, ali drago mi je, mi smo planirali razgovarati o međunarodnim stvarima, ali drago mi je razgovaramo i o tome. Ja sam tražio interna suočavanja. 4. Zagreb, Rijeka, Split, Osijek. Toga nije bilo. Znači, jedina šansa da se ja uopće artikuliram, da me javnost osjeti, pa i HDZ-ova javnost, da me osjeti HDZ-ova javnost, bila je to javno sučeljavanje. Onda su neki kasnije rekli, to se tako ne radi, to nije smjelo biti, to nije za TV debatu, to nije za javnu televiziju. Ja se ima mogu složiti. Ali za budućnost neku vjerujem da će se evoluirati, da će se ići, ako se bude opet tako nešto dogodilo, možda se nije dogodi, da imamo sučeljavanje, pripetavanje unutar stranke za čelno mjesto, da to bude interno. A čija je ideja bila da se ide na javno sučeljavanje? Ma to su televizije nudile, znači ja sam bio i zamoljen od HTV u okviru emisije Otvoreno, da bude sučeljavanje, na što sam ja pristao, ali nikad nije održano to sučeljavanje, i bila je ta ponuda ove druge televizije, privatne, ali javne televizije, da bude sučeljavanje, na što smo pristali. To je bilo dan prije samog glasovanja, prema tome to pokazuju i istraživanja da ta sučeljavanja u toj fazi nemaju više puno efekta. Da. A to je dakta. Prije nekoliko dana bio je ovdje u Andrija Hebrang u gostima, pa je uz ostalo vrlo kritičan bio prema Andreju Plenkoviću kao predsjedniku vlade, predsjedniku stranke itd. Ono što me iznenadilo je to da se prvi puta pojavilo da neki, dakle, komentatori su najčešće uvijek protiv vodstva države i tu bi, osobito Andreja Plenkovića zbog, recimo, Ministarstva kulture, ta jedna svjetonazorska, identitetska politika je nešto što mu mnogi zamjeraju. Međutim, sad se prvi put pojavilo nekoliko komentatora koji su ga branili, to je onako dosta iznenađenje. I sad recimo da ste kojim slučajem krenuli vi pisati komentar, kako biste vi komentirali Andreja Plenkovića i njegovo upravljanje državom? Pa, gledajte, to, ja vam kažem, imamo sada već koju, 8. 9. godinu da HDZ upravlja državom, da je gospodin Plenković predsjednik vlade, a vidjet ćemo kad prođe taj ciklus, ćemo vidjeti puno bolje što je sve HDZ napravio u tom razdoblju.
rekao sam vam uvodno da Hrvatska se postupno emancipira i taj proces od traje. čega se emancipira? Emancipira se od jednog mentaliteta naroda, nacije kojom se upravljalo. Znači, treba naučiti sam sa sobom upravljati, treba znati biti gazda, jel? Kad imate OPG, kad imate tvrtku, a posebno kad je riječ o državi. Jel? Znate, bio sam 2 puta na Harvardu, jedan put u Ateni, jedan put u Bostonu, na nekim tečajevima međunarodnog tipa, nacionalna sigurnost, upravljanje, lideri 21. stoljeća i tako dalje. To vam Englezi zovu, to jako lijepo zvuči na engleskom jeziku, to se zove governance, upravljanje, governance. Ja? Čak nema pravog izraza na njemačkom jeziku za to, ni na hrvatskom. Governance, to je ono baš tipično anglosaski pristup. I sad ja kažem ljudima, to je sjajno i to zvuči odlično. Znači, vi to završite, gospodin Juriću, vratite se u Hrvatsku sa Cambridgea, vi ste lumen. Imate magisterij iz governance. Jedan naš Hrvat, svećenik, je prije više od 300 godina bio u Rusiji, Juraj Križanić. I on je htio da se pravoslavni Rusi vrate matici. I kad su to shvatili Rusi, oni su ga poslali u Sibir. Jel? I on je tamo napisanu knjigu na ruskom jeziku. Hrvatski prijevod, prijevod naslova je nezgodan. Politika. Međutim, na ruskom jeziku, a mi to Hrvati razumijemo, je slavenski jezik, doduše istočno slavenski jezik, mi imamo južno slavenski jezik hrvatski, jel? O vladateljstvu, o governance, on je napisao knjigu o governance, Jura Križanić. I on analizira, raščlanjuje karakteristike naroda, Čeha, Hrvata, Slavena uopće, ili Germana i drugih, i kaže da su Hrvati, Slaveni naivci, osim Rusa. Da, treba znati s ovom upravljati, treba biti tu, treba imati iskustvo na tom planu, koje mi nismo mogli imati jer smo bili stoljećima vazalizirani. To je bilo kako je bilo. To metovski mentalitet. I gledajte, mi kad pišemo, ja sam se borio protiv toga i u historiografiji, znači taj način pisanja o hrvatskoj povijesti, mi jadni Hrvati, nas se gazilo dosta. Ja mogu postaviti pitanje, zašto nas se gazilo? Je tako, zašto? A možda nismo bili dovoljno sposobni. Je tako, to je jedan vid. Jeli? Ali sada imamo tu situaciju da nam se posrećilo. Nekad dan sam bio u Ljubljani na jednoj konferenciji o Srednjoj Europi, znači suradnja u Srednjoj Europi. Na kulturnom planu, ekonomskom planu, političkom planu, to fali, jel? Srednja Europa, Hrvatska, Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska i tako dalje. Moramo više surađivati. I bio jedan Slovenac koji je bio istaknut i početkom 90. godina prvi predsjednik vlade, čini mi se tako, slobodne Slovenije, koji mi ovako sjedimo i kaže meni, posrećilo nam se. Istina, nama se posrećilo, mi smo se zato izborili i krvlju, jel, branitelja. Bilo puno razaranja. Da, ali nam se posrećilo, gledajte, mi danas imamo svoju državu i sami u velikoj mjeri sobom upravljamo. Danas možemo reći, ok, u nekim segmentima nismo, rekao sam koje smo banke, mediji i tako dobro. Ali, uglavnom, imamo mogućnost političkog djelovanja, artikulacije svoje hrvatske političke volje. To treba činiti na pametan način. Ja? Znači, imamo mehanizme koje prije nismo imali. To bi moglo biti još bolje, ali jedan napredak je učinjen i ja vjerujem da će se i u budućnosti, ako budemo na odgovarajući način obrazovali i mlađe generacije, koje treba tako obrazovati, da to znaju, da će se taj proces nastaviti i ubrzati. Sad kad govorite o tim, to se, evo, naziva se robovski mentalitet, kmetovski. Kako god hoćete, ali toga ima, ali sve manje. Koliko je tog stranog utjecaja, odnosno postoje li, neki kažu čak i da upravljaju Hrvatskom neke
adrese iz Brisela, neki misle iz Beograda, koliko tog utjecaja stranoga i otkuda ima trenutno u hrvatskoj državnoj politici? Pa gledajte, kad govorimo o utjecajima, utjecaji su razni, rekli ste, naravno postoji utjecaj, naravno pored tog našeg domaćeg utjecaja u raznim sferama, znači domaći poduzetnici, tako, domaći medijski djelatnici, domaći kulturnjaci, onda postoje neki strani ljudi koji tako utječu. Ali prije nego što uđemo dublje u tu materiju, kada recimo pogledate u Njemačku, koju dobro poznajem, i tamo, ako s ljudima razgovarate, se mnogi žale na određene utjecaje koje postoje u njemačkom društvu, koje oni ne smatraju njemačkim utjecajem. Dobro, tam je američka vojska. Otiđite u Francusku, pa dobit ćete sličnu analizu. Otiđite u Englesku, dobit ćete sličnu analizu. Prema tome, toga svuda ima, ali drugim riječima, kad se govorilo o tom hibridnom djelovanju, sjećate se, hibridnom djelovanju, kao tu su, ne znam, Kinezi, tu su Rusi, tu su Amerikanci, tu su ovi, tu su oni, ok, dobro. Onda sam je znao reći ljudima, dobro, vi Njemci su nama govorili o Kinezima i kineskom utjecaju u Hrvatskoj, tako, Pelješki most. Onda ja njima kažem, dobro, reci mi, gdje je najizraženiji utjecaj Kineza u zapadnoj Europi? Najviše investicija je bilo, gdje? Direktnih u Italiji i u Velikoj Britaniji. U Njemačkoj imate 4 terminala hamburške luke, 4. U jednom od tih terminala su Kinezi suvlasnici sa 20%. S time su Njemci toliko ugroženi, gospodin Juriću, ili sebe smatraju polako ugroženima, da su Njemci napravili sljedeću stvar, i to trebamo napraviti mi. Sam rekao u nekoj drugoj emisiji prije nekoliko mjeseci. Učiti, mehanizme usvajati. Znači, Njemačko ministarstvo gospodarstva je promijenilo uredbu o stranom vlasništvu u kritičnim sektorima njemačkog gospodarstva. Tvrtka strana izvan Europske unije, a ako želi ući u infrastrukturu, u bankarstvo, u medije, u farmaceutiku, u jednu njemačku tvrtku, energetiku naravno, zato mora dobiti suglasnost Njemačkog ministarstva gospodarstva, to jest njemačke vlade. Temeljem toga su Njemci, bio je Altmaier ministar gospodarstva, Peter, su oni izvršili pritisak na komisiju u Briselu općenito i donesena uredba je donesena u Europskoj uniji, da svaka država može napraviti za sebe mehanizam nadzora neeuropskih investicija u strateškim sektorima u državama članicama. Zašto se to u Hrvatskoj ne primjenjuje? Pa ja očekujem da će, da i ovo bude što sam rekao poticaj, da se malo pogleda što sve rade Njemci i drugi, temeljem te uredbe, da mi počnemo i formalno nadzirati u određenim tim sektorima koje sam ja sad naveo. Što se tiče vojne industrije, tu imate pravo bilo koga izbaciti, znači tu imate čak i pravo nekoga ne pustiti unutra. Dobro, ako je iz Europske unije. Što se tiče medija u Hrvatskoj, pa tu ima dosta posla. Ima malo hrvatskih medija u Hrvatskoj. Ima hrvatskih medija, vi ste recimo hrvatski mediji, ima drugih hrvatskih medija, pitanje samo, ovi mediji koji su u Hrvatskoj su uglavnom sve hrvatski mediji, samo pitanje suvlasništva. Tako. Ali ja tu, gospodin Juriću, to je isto sa migracijama u Njemačkoj. Ja tu, kad meni kažu, to je tamo strašno grana, pa nisu za to krivi ti migranti. Ti migranti koji su došli, pa nisu oni krivi. Krive su vlasti koje su bile nedovoljno oprezne i danas se Njemačkoj događa to što se događa. Zašto se dogodilo u Hrvatskoj onda da je jedan značajan broj? Znači, dogodilo se to da u Njemačkoj danas, Njemačka je na neki način destabilizirana, ali time je destabilizirana na neki način Europska unija. RTL, Nova TV, Večernji, N1, dakle cijeli niz tih važnih medija su u vlasništvu, ne znam, Srba, Njemaca, Austrijanaca, cijeli niz, evo, to su neke
Gledajte, znači to su naši najjači mediji. Ja tu nikoga ne želim namjerno prozivati. Jel? To je jedan proces kao i sa, što sam rekao uvodno, za INA-u koji je u tijeku nekoliko desetljeća. Nije samo u Hrvatskoj to slučaj, ali tu taj nadzor, to stvaranje balansa u gospodarstvu, i to nisu samo mediji, to je, rekao sam vam, to vam je i energetika, to su neki drugi segmenti, to je pitanje naše ozbiljnosti na planu državništva. Mi se tome još učimo, ali inače da to još, da to malo rasteretim i nas malo tu, kako da kažem, zaštitim s pravom, to je fenomen koji posebno vrijedi za srednju i istočnu Europu. Da. Za manje države. Znači, kad pogledate u Poljskoj, kad pogledate u Češkoj, u Slovačkoj, čak recimo Slovnaft, slovačka naftna kompanija u 100% vlasništvu MOL-a, što u Hrvatskoj nije slučaj. Tako, znači, tu smo recimo čak mi bolji. Ali to je jedan proces, ja smatram da ćemo mi odrasti, nastaviti... Je li to dio nekog specijalnog rata da nam je... Evo, bili smo u ratu sa Srbijom. Ne? I kako to da sad oni tu imaju, 50% medija u Hrvatskoj kontrolira izravno ili posrednički? Gledajte, gospodin Juriću, ja za te postotke ne znam. Ja nisam ni vidio, mislim, realno. Znači, strani vlasnici u hrvatskim medijima postoje, rekao sam da postoji i drugdje, međutim, to je isto kao sa našim iseljeništvom, to je sa ovim friškim iseljeništvom. Sad kažem, ja sam bio u Nimbergu, pa sam nešto čuo, neke naše, došao Jozo, ne znam, iz Imotskog, mene zanimaju konkretne studije. Znači, napravimo studiju o vlasništvu u hrvatskim, jednu znanstvenu studiju o vlasništvu u hrvatskim medijima. Znanstvenu studiju o, Je li tu Hrvatska pogriješila ako nije imala dobru regulativu oko toga? Ne, da... Pa, gledajte, mi sad možemo razgovarati o tome je li neko pogriješio. Mene, opet se vraćam na ovu moju priču, osobno, šta to meni sad donosi? Ništa. Znači, trebamo napraviti najbolje za nas danas i sutra. Povijest nas uči na greškama. Evo, recimo, uzmemo Amerikance. Amerikanci sada mogu plakati i reći, napravili smo greške s Kinezima, bili smo, mislim, na njihove gospodarstvenike, na financijske institucije, htjeli smo zaraditi puno novaca i mi smo delokalizirali i mi smo u Kinu prebacili proizvodnju. To je grozno, to je strašno, mi smo sebe uništili. Da, Trump je zbog toga pobijedio na izborima, jer ima tu u Americi jednu defavoriziranu radničku klasu, uglavnom bijelačku, koja je frustrirana i ljuta na sustav, na one tamo pod navodnicima u Washingtonu, koji njih potkradaju. Evo, Trump je proglasio... Samo da kažem, i sad gledajte, međutim, hoćemo se baviti time poviješću, ok, napiši knjigu o tome, analizu, to je u redu, pa ćemo izvučiti šta je tu bilo, ali treba djelovati sada. Što napraviti da se to promijeni? Trump to čini. Znači, šta radi Trump? On kaže, ok, Kinezi su prejaki, ušli su u Ameriku, sa TikTokom utječu na našu mladost. Što mi činimo? TikTok ćemo kupiti. I oni kupuju TikTok, neko će kupiti TikTok, od Amerikanaca, takva uredba se donosi, ali, gospodin Juriću, to košta. TikTok košta. Što košta? Tajvan. To znači da će Kinezi sutra reći, Trump, daj smo ti TikTok, stari, mi ćemo ti uzeti Tajvan. Tajvan je kineski. Šta mislite? Nemoj se miješati u to i mi ćemo to uzeti. Je li takav dogovor postignut? Ne znam, dogovor postignut. Ili u tom pravcu? Mogu samo reći da je jučerašnji Wall Street Journal, jedan od istaknutijih dnevnika u SAD-u, znači to je poslovni dnevnik, znači dnevnik američke burze. Murdoch, Australac je, tu većinski vlasnik, ili ne znam, jedini vlasnik, nije bitno, ali on to drži. Objavili su tekst u kojem stoji da su vođeni razgovori između Amerikanaca i Kineza o tome da se ne bi Amerikanci smjeli miješati u reintegraciju Tajvana u Kinu. Da.
Trump je proglasio Antifu terorističkom organizacijom. Jel bi se složili s tom procjenom i bi li tako nešto trebalo primijeniti u Hrvatskoj? Pa evo gledajte, u Hrvatskoj realno, mislim, jesu li ti ljudi teroristi? Mislim, gledajte, u Americi, šta se događa sa Trumpom? Trump je moćan, Trump je izabran drugi put za predsjednika nakon što je bio izgubio izbore. Međutim, Trump realno i Amerika ima velikih problema. Su velikim problemima. Znači, Amerika ima ono što smo mi zvali u Hrvatskoj strukturnim problemima. Amerika ima strukturne probleme. U Americi se dogodila deindustrializacija koja sad prijeti Njemačkoj, znači deindustrializacija. Da, sve su u Kinu prebacili. I što sad radi Amerika? Amerika ima sad plan sljedeći, taj Miran koji je sada ušao u njihovu Narodnu banku. On je napisao jedan papir u kojem je izložio strategiju da se ne samo uvode carine, što su oni učinili i što rade, nego da je ideja da dolar ostane vodeća valuta svijeta i da se istodobno dolar oslabi. I dolar je devalvirao za neki 10%. Što ga čini, znači to čini američke proizvode jeftinijima u svijetu. Znači oni u tome nekako uspijevaju, ali što će carine? Carine su nameti. Carine zašto? Treba novaca u budžetu SAD-a, nema šoldi. Sad postoji špekulacija. Špekulacija postoji, može se provjeriti. Čuje se, ne mora biti tako, špekulacija, nije informacija, nego špekulacija, da su na ljas razgovarali Amerikanci i Rusi o tome, da bi se ovaj novac, da bi se imovina ruska, tih 300 milijardi u Briselu, da bi se taj novac povukao i prebacio kao investicija ruska u SAD-u. Pa gospodin Trump se hvali time kad netko kaže sa Tajvana ili iz Japana, sad od Japana traži 350 milijardi i Južne Koreje, da se to investira u SAD-u. Treba novaca. Amerika ima velik deficit. Sad se razmišlja o tome kako izaći iz svega. Znači, Amerikanci su u velikim problemima. U Americi imamo velike tenzije u američkom društvu, velika očekivanja njegove biračke baze. Njegova biračka baza, gospodin Juriću, ne želi da Trump ratuje po svijetu. Znači, on nije pacifist. Ne bi to činio što čini sa Venezuelom. Nego njegova biračka baza želi da on bude pacifist i njemu treba ovo sad sa Antifom, njemu to treba da bi dalje držao na okupu svoju biračku bazu. Ja? A je li bi trebalo tako nešto i u Hrvatskoj primijeniti? Je li Antifa i u Hrvatskoj teroristička? Gledajte, ja se nisam bavio tom Antifom u Hrvatskoj, ali ta Antifa u Hrvatskoj, meni se ne čini da je ta Antifa u Hrvatskoj toliko opasna da ona sada, da to treba zabraniti, gledajte. To... Recimo kad mašu jugoslavenskim zastavama, jer to na jednoj simboličkoj razini zazivanje reprize Domovinskog rata. Ajmo to ovako reći, vrlo će biti otvoreno, vrlo otvoreno. Znači, naša SOA služba koja pokriva unutarnju sigurnost i vanjsku sigurnost, znači ona je u biti simbioza bivšeg SUZUP-a, 90-ih, i bivšeg HIS-a. Znači, to je HIS i SUZUP u jednom. Kasnije je to ona bila OA i onda POA, pa su onda POA, pa SOA. Ok, nije bitno. Dobro. SUZUP, lijep naziv. Zaštita ustavnog poretka. Ako se utvrdi da netko svojim djelovanjem podriva ustavni poredak, to treba suzbijati. Dobro, jugoslavenska zastava. Znači, sad ću nešto reći. Znači, to je posao za djelatnike SOA-e. Valjda imaju takvu instrukciju, sigurno da imaju, da prate koji procesi u Hrvatskoj podrivaju hrvatsku državnost, hrvatsku neovisnost i naš
ustavni poredak. Ok, to je posao za njih. Što se tiče jugoslavenskih zastava, toga ima i koncerata u areni sa tim zastavama, ne samo u areni, neki dan, to smo bili prije nekog mjeseci i u Splitu. To su još uvijek, čini mi se, marginalne pojave. Ja nisam za jugoslavenske zastave, ali ja sam uglavnom za pedagoški pristup. Ja? Mi smo 80. godina, kad sam ja bio adolescent, pjevali potajice pjesmu o Banu Jelačiću, tako? Ili Vilu Velebita. Danas ju niko više ne pjeva Vilu Velebita, osim ako nije nekakav, ne znam, neki event, neki tamburaši prisutni pa se malo opustiš, ili ako je neki rođendan i nekakav skup. Zato što nije potiskivano, nije zabranjeno, nema problema s tim. Tako da jugoslavenska zastava, ili ćete zauzeti stav da sve to zabranjujete, propisujete, kažete sve to je zabranjeno i kažnjivo, jel? Onda morate sve totalitarno zabraniti, sve kompletno. Ok, to je jedan pristup, da kažem, kao sad u Češkoj. To je jedan pristup. Kažemo, sve što totalitarno zabranjujemo, toga nema. Nema ništa. Pa dobro, ali ovo ne bi trebalo imati veze s totalitarizmom. Jednostavno, jugoslavenska zastava, zato jer je bila na čelu kolone koja je napadala Vukovar, recimo. Ne? Možemo to i tako, ali možemo to reći i da idemo malo šire, da kažemo sve što je totalitarno zabranjujemo. Tako, to je jedan pristup. Tako. Drugi pristup da kažemo, gledaj, mi znamo što su hrvatski simboli, što kaže hrvatski ustav, što kaže hrvatski zakoni, mi se toga držimo, jeli? Ako postoje neke nasilne, radikalne radnje, zato postoji represivni aparat, a ovo drugo rješavamo pedagoški, jel? Moramo se odlučiti što hoćemo. Za sad imamo... milicija je govorila da je pedagoški djeluje. Dobro, jugoslavenska milicija, pa u Jugoslavija je bila izvorno kao i Sovjetski savez, jel? Je bila totalitarna, onda je to malo popustilo, malo, jer to smo liberaliziralo, ali u osnovi ste imali sve do koje godine ste imali verbalni delikt zbog, recimo, uvrede djela i lika Josipa Broza Tita. Jel? Toga više u Hrvatskoj nema na svu sreću, ali to je bio slučaj u Jugoslaviji. Je li teror, evo sad kad spominjete to, možemo žaliti za promjenom naziva trga maršala Tita tu u Zagrebu i najavljuju da bi to možda u nekim okolnostima ponovo. Je li to zapravo jedan teroristički čin s obzirom da je to čovjek koji je zapovjedao vojskom koja je poubijala tamo par 100.000 Hrvatska? Je li to terorizam? Pa gledajte, Možemovci su još nisu krenuli u tu priču jer trenutno imamo jedan proces koji je u tijeku na ljevici, a koji predvodi kao najveća stranka ljevice SDP. Znači, SDP je shvatio, ili možda je shvatio, ili tako izgleda da je shvatio, ili mu je to politika, taktika, da se ide formalno, nominalno sa takozvanom, ja ću to tako nazvat, domoljubizacijom. Znači, SDP, sadašnji SDP, pogledajte neke poruke, pa i stav koji su sad zauzeli na kraju. Ljudi neki kažu, lutaju, ne znaju. Da, lutali su, a ono su shvatili da su pogriješili i ono su rekli, u biti mi se priklanjamo, indirektno, mi se priklanjamo stavu koji je zauzet i onim pogledima koji su zauzeti u onoj famoznoj komisiji, onom povjerenstvu koje je formirano prije 7-8 godina, tako kad je riječ o totalitarnim simbolima. I sada oni kažu, u nekim segmentima je to dopustivo, konkretno obilježje HOS-a, a na kraju krajeva se oni vraćaju na svoju poziciju od prije 20 nešto godina, kad su oni i dopustili da se HOS kao takav s obilježjem i registrira. Znači, shvatili su da ne mogu ići protiv trenda, a trend je, ajmo to tako reći, domoljublje, i oni idu sad sa procesom domoljubizacije kako bi izbili HDZ-u
i desnijim strankama u Hrvatskoj taj adut iz ruku da kažu, gledajte, i mi smo domoljubi, vidite cijelu akciju plakatiranja, i mi smo domoljubi, malo drukčije, smo i mi domoljubi, i vi tu nama nećete dominirati. U biti čine, oni se vraćaju se na poziciju ili na pozicije, na kampanju Milanovićevu iz 2015. godine. Hoće li to njima pomoći ili neće, a vidjet ćemo. Jel? SDP je neki dan izišao s prijedlogom zakona da se, tko god, evo i mi sad pokažemo ovu knjigu od Vjekoslava Vrančića, branili smo državu, Vjekoslav Vrančić je bio ministar u vladi NDH, pripadnik ustaškog pokreta, tu su dakle simboli tog vremena te stranke i po ovome što smo mi sad napravili, trebali biti u zatvor na 4 godine po njihovom prijedlogu. Ne? S druge strane, oni hoće povratak trga maršala Tita. Ne sad zamislimo da u New Yorku, tamo gdje su bili srušeni ona 2 nebodera blizanci, da sada dođe neka stranka i da prijedlog da se taj trg nazove trg Osame Bin Ladena. To je otprilike tako. Ne? Dakle, pucanj u zdravu pamet. Ne? Pa zar ne bi trebala Hrvatska država, vlast u državi izaći s nekakvim prijedlozima kojima bi se to jasno definiralo i onemogućilo bilo kakvo zastranjivanje od nečega što se zove zdrava pamet. Gospodin Juriću, kod nas postoji u biti jedan, ali ne samo kod nas, ali mi smo Hrvati, živimo u Hrvatskoj, onda nas najviše zanima Hrvatska, logično, to je, znači, što ljudi kažu America first, inače to je i Wilson je imao to kao svoj slogan, to ništa nije novo, tako je nama logično, to je Hrvatska na prvom mjestu, pa niti valjda na prvom mjestu, ne znam je li neka druga država, bilo bi ludo. Mi imamo jedan mišmaš, čim za to jidiš, sve je to iskombinirano, tako je, sve je to moguće. Tako da, ja dugo već razmišljam o tome, to etiketiranje lijevo, desno, on je lijevo, on je desno, onda imamo ljude koji su bili lijevi, pa su postali desni, pa neki koji su bili desni, postali su lijevi. Mislim, postoji naravno ta potreba ljudska je da se mi stavimo neke kategorije, neke ladice, on je ovakav, onak. Mene zanima tko čini dobro ovom društvu, ok? Ko je konzekventan u svojim stavovima, ko radi pametno, ko štiti interese Hrvata, ovoga društva i onih koji žive u Hrvatskoj koji možda nisu etnički Hrvati. To mene zanima. A sad ovo neke, gledajte, daću vam sam primjer sa gender. Evo uzmite recimo, zamislite koliko je to perverzno. Neki dan slušam jednog američkog ekonomista, sad se bavi međuvremenu, već desetljećima se bavi, ekonomskom poviješću. Okay. Tip radio u jednoj velikoj banci, JP Morgan. Ljevičar je, pa se tip je ljevičar. Koji kaže, ovo sa genderizmom, rodna ideologija, to je u biti distrakcija. Znači, to je nešto, on kaže, ja neka citiram, Michael Hudson, koji kaže, što se događa? Umjesto da se lijeve stranke bave radničkim pravima, situacijom radnika, njihovim primanjima, porezima za radnike, oni se bave identitetskom politikom, bave se rodovima, rod 1, 2, 3, 5, 10 i time u biti ne rade ono što bi trebali raditi ti ljudi u tim strankama, nego rade što? Radi se distrakcija, što u biti odgovara financijskoj industriji. Što to na kraju znači? Mene zanima sadržaj, supstanca, što se mijenja da bismo mi bili više gospodari u svojoj državi i više odlučivali sami o sebi. To su stvari koje mene zanimaju. A sad se bavi netko, ne znam, Josipom Brozom Titom, puni glavu, hoće li vratiti taj naziv trga, na kraju to neće učiniti, on to neće učiniti, zašto? Jer se bore za vlast i žele sa SDP-om doći na vlast. I boje se reakcije Zagrepčana i Hrvata općenito, jer znaju da će time gospodin Jurić izgubiti sljedeće izbore, ako to inako nisu baš se dokazali sa diplomatskim izrazima, vidimo kako funkcioniraju. Sa tim činom oni bi nanijeli veliku štetu toj ambiciji koju oni imaju da naprave jedan redizajn sami sebi zajedno sa SDP-om i da u koaliciji dođu na vlast sa pričom i mi smo domoljubi, ali mi ćemo raditi ovo bolje od HDZ-a. To je njihov plan.
Imate li dojam da se, recimo, kad su ovakve teme Da. posrijedi, da se igra, kao da se događa neka igra skrivača, nitko neće jasno reći ono Pa to vam kažem, znači, što je na stvari. Gospodin Juriću, kažem vam to, prema tome, mene to polako, ja se već smješkam, smijem se. Kad mi se neko dokazuje kao Hrvatina, a ja to od njega uopće ne tražim. Znači, neko mi je veliki katolik, jer nisam uopće rekao moraš biti katolik. Znači, ja sam, evo, sjecam okolnost, tako sam odgojen, jer tako sam formiran, Evo, nisam možda, nisam možda da sam neko drugi, možda bi bio drugčiji, i sad neko se meni dokazuje, on je Hrvat, on je domolj, on svaki dan moli 5 puta krunicu. Što meni tiče, čini to, ili obrnuto, bio si, ne znam, iz desne obitelji, sad si u lijevoj nekoj priči, drvlje i kamenje po onome što su radili otac i majka. Evo, na primjer, Thompsonov koncert, sad kad je bio 500.000 ljudi. Mislim, ljudi ima pravo na to ako hoće, slobodno. I sad dođe predsjednik vlade dan prije koncerta i to zato što mu djeca vole slušati Thompsona. Ne? Znači, on kaže, evo, moji sinovi vole slušati Thompsona, pa se i doveo tu da se slikaju sa Thompsonom. Ne? Pa zar ne bi bilo bolje da ih je doveo na koncert, pa da uživo slušaju i pjevaju s njima? To nije pitanje za mene, to je pitanje za gospodina Plenkovića. Ja ne ulazim neke privatne stvari, to prepuštam. Ne, ali je li to jedna politička igra skrivača možda? Ona ne želi javno neke stvari priznati, pa onda se malo... Znači, uvijek će biti znači, politika je naravno i kazalište, tako što je govorio i pokojni Slaven Letica, to je i kazalište, normalno. Pa i Čičak je to govorio, to je kazalište. Pa je, uvijek će biti. I u Hrvatskoj postoje etikete, ovaj se lijepi ovom, po onom etiketom, sve je to normalno. Ali, kažem, gledajte, uzmimo recimo Trumpa. Okay. Trumpa se doživljava u Hrvatskoj, u Europi, u pokornoj Europi, ona je pokorna, tako ona sama je to prihvatila njegovu dominaciju, iako je veći dio elita u zapadnoj Europi molio Boga da on izgubi na izborima. Pobjedio je, pa se kao htjelo konfrontirati i na kraju se priklonilo se Trumpu. Dobro, ne želim sad to vrednovati, jest kako jest. Dobro. Taj Trump, o kojem možete reći što god hoćete, on je ovakav, onakav, on je, što kaže Medvedjev, on je bivši ruski predsjednik, on non stop mijenja stavove, dobro. Ali, njega se doživljava kao desničara, tako. Iako je kao mlad čovjek, prije 30 godina, 3-4 godine, 90. godine dao intervju za Playboy, ja ga imam doma, u kojem je rekao, ako bude nikad kandidat za predsjednika, bit ću demokratski kandidat. Jer mene vole radnici. Oni meni trube, i ovi taksisti od mene vole, radnici me vole. Dobro. Sad je republikanac, nije bitno. Dobro. Ali ga se doživljava kao desničara, tako Trump. Je li Trump opterećen poviješću? Nije. On se bavi budućnošću. Možemo o tom razgovarati. Ono što on radi, je to dobro ili to loše? Znači, ti njegovi potezi, hoće li biti za Ameriku dobro ili loše? O tom možemo razgovarati satima, analizirati, razgovarati. Ok, imati svoje nekakve stavove, možemo se razlikovati, slagati. Ali ja ne vidim da on sad želi vratiti neke stvari iz prošlosti. To tamo ne prolazi. Ja kažem, ja sam povjesničar. Doktorirao sam povijest međunarodnih odnosa. Nešto znam o tome. Ima ljudi koji znaju više od mene u nekim drugim segmentima u povijesti, tako, u nekim drugim razvojima hrvatske povijesti, međunarodne povijesti. Ali idemo se baviti, gospodin Juriću, budućnošću i sadašnjošću. Znači, idemo se dekompleksirati. Okay, dekompleksirati, budimo Hrvati, budimo ponosni na sebe, ono što nije bilo dobro, ćemo reći nije bilo dobro, ja sam za to da se sve istražuje, jer tako, idemo u budućnost. Zoran Milanović i Andrej Plenković često se čuju rasprave između njih dvojice ili između pozicija koje zastupaju. Ne? Evo sad zadnja govor predsjednika Milanovića pred općom skupštinom UN-a gdje je on stao na stranu ideje da se prizna Palestinu, odnosno stav države je da se za sada s time ne ide. Kad vidite takve, cijeli niz je takvih rasprava, polemika, kako biste opisali te sukobe, te ponekad čak i vrijeđanja koje se događaju na liniji predsjednik države i predsjednik vlade? Prvo, riječ je o strukturnom problemu. Koji je problem strukturni? Hrvatski ustav. Ja sam nedavno na nasipu jednoga od autora izmjena Ustava i ja vjerujem da su ljudi koji su mijenjali Ustav prije 25
4-5 godina, da su imali najbolje namjere. Tako, oni su polazili od toga, nas dvojica ćemo se već nekako dogovoriti. Vi ste predsjednik jednoga segmenta, ja drugoga, moramo se reći, mi ćemo se već nekako dogovoriti. Tako. Malo tko je razmišljao o tome da što ako nas dvojica ne želimo surađivati? Što onda? Jer svatko od nas misli da je u pravu. Okay? Što je trenutno slučaj. I pokazuje se da ovaj model ovako funkcionira. Samo ono što je najnužnije se dogovara, ovo drugo što nije toliko nužno se ne dogovara. I sve dok je Ustav ovakav, dok imamo ovakvo uređenje državno, postoji mogućnost da se sa promjenom isto osoba na čelu tih funkcija, da se takve peripetije nastave ili ponove. Smatram da bi bilo najbolje da se dogovaraju neke stvari, ali to je iluzorno jer svatko ima svoj stav i koristi maksimalno ovlasti koje mu daje Hrvatski ustav. Kažete, svatko od njih misli da je u pravu. Međutim, samo jedan od njih je u pravu. Ne? Što mislite, koji je od njih dvojice? Pa, ja vam kažem, vi mi postavite pitanje koje. To morate postaviti njima dvojici pitanje. Ovako promatrate. Ovako, znači, predsjednik Republike je mislim, to je funkcija, to je dužnost koja nosi malo izvršnih elemenata. Znači, što predsjednik Republike u Hrvatskoj može učiniti? On imenuje veleposlanici. Veleposlanike zajedno. Zašto se to već on nije to čini dogodilo? zajedno, i to mora učiniti zajedno s vladom. Evo, zašto se to, koliko već, 6 godina se čeka na... Ovo je sad već 6. godina. Da. Zašto se to nije dogodilo? Ko je tu? Sad ćemo doći do veleposlanika. Znači, on ima jako malo ovlasti. Znači, rekli smo, u sigurnosnom aparatu ih dijeli sa predsjednikom vlade. U vanjskoj politici ih dijeli sa predsjednikom vlade, u vojnom segmentu ima malo više ovlasti, ali i tamo ne može bez vlade. Jer zašto? Jer vlada drži, predsjednik vlade nadzire, pod navodnicima, utječe na državni aparat. U ratnom stanju znači, jaka osoba u hrvatskom sustavu, osoba broj 1, jest predsjednik vlade. Da, recimo da dođe do rata, onda je on ključna osoba, ne? Znači, predsjednik vlade drži sve. Ne, ali predsjednik države bi onda bio. Predsjednik države u slučaju, u tom slučaju, mogao bi on uredbama. Dobro, ajmo ovo, zašto se ne mogu dogovoriti oko imenovanja veleposlanika? Zato što postoje različiti pristupi. S jedne strane, znači, vlada, to je predsjednik vlade, imaju stav da vanjsku politiku operativno vodi vlada, kao što i Ustav kaže da vlada vodi vanjsku i unutarnju politiku. Da, dobro, ali konkretno, kako se nisu mogli... Pa kažem vam, vlada smatra, znači, predsjednik vlade, ja nisam svima o tome razgovarao. Da, čemu je razlika kandidata koje predlaže predsjednik države, a koje je predsjednik vlade? Gledajte, radi se o tome da vlada drži aparat i svijest je sljedeća, ja nisam o tome razgovarao, svijest je sljedeća, mi to držimo. Što tu ima puno predsjednik Republike, nema se miješati u to, on nek to potpiše i doviđenja. Može dobiti 2-3 mjesta i doviđenja, goodbye. Međutim, Milanović želi da to bude onako kako je to bilo za vrijeme Stjepana Mesića, a to je da Stjepan Mesić dogovara sa Ivom Sanaderom puno tih važnih mjesta i neko važno mjesto pripadne kvoti, pod navodnicima, koja nije definirana, ali koja se ad hoc definira, koja pripadne uredu predsjednika, konkretno predsjednika. Da, tu je bilo govora, pola mojih, pola tvojih, sad je na kraju i trećina mojih, 2/3 tvojih. To je to, i međutim, problem je taj da sa sadašnjim ustavom i sa postupnovnikom koji je na snazi, koji nije izmijenjen u vladi, taj proces ide dogovorno, znači vlada, ministarstvo, ured predsjednika i bez
ureda predsjednika, bez predsjednika Republike nema potpisa i nema novih veleposlanika i novih konzula. Predsjednik države se zalaže za priznanje Palestine. Da. Tako je govorio u Skupštini. Stav vlade je da se za sada još pričeka oko toga. Što vi mislite, koja od te dvije pozicije je vama prihvatljivija? Što biste vi? Rekao sam prije nekih 10 dana i nekako sam čuo da je sličan argument korišten i u vladi. Rekao sam sljedeće, pa ću ponoviti u vašoj emisiji. Fokus je krivi. Znači, fokus je na priznanju Palestine. Dobro. Što to znači? Hrvatska priznaje Palestinu. I što onda? Što onda s tim čini Palestina, palestinska samouprava? Ništa. Znači, fokus mora biti na dvodržavnom rješenju. I tu se mi slažemo tako. I vlada se slaže tu sa predsjednikom i uopće hrvatska javnost, u velikoj mjeri hrvatska politika, da i Palestinci i Izraelci imaju pravo na svoje države koje moraju koegzistirati. To mora biti fokus. I što iz toga proizlazi? Da sve države ovog svijeta mogu priznavati Palestinu. Ako to ne učine Amerikanci i Izraelci, od toga nema ništa. Tako. Znači, bez Amerikanaca nema rješenja. Gospodin Trump je prije nekoliko dana razgovarao sa jednom skupinom državnika iz zemalja susjednih Izraela, i tvrdi da je blizu rješenja. Puštena je u javnost vijest da bi gospodin Tony Blair, bivši predsjednik Velike Britanije, bio nekakav prelazni upravitelj. Gospodin Stern, Davor, bivši ministar 90. godina, i ja smo jedan tekst objavili u Večernjem listu prije godinu i pol, i u kojem smo iznijeli ideju da bi Hrvatska mogla predložiti da administracija u UNTAS u Podunavlju, kad je bio Jacques-Paul Klein prelazni upravitelj, da to bude model za Gazu. Znači da se postupno međunarodna uprava brine o tome da suverenitet bude vraćen Palestincima. I sad ja čitam u američkom tisku da je to ideja. Da se napravi međunarodna uprava za Gazu, bez Hamasa, u kojoj je bio međunarodni upravitelj, Tony Blair u ovom slučaju, to je špekulacija, ali u tisku, da bi on bio taj. Ja to pozdravljam. Znači, za mene nije fokus priznanje, za mene je fokus rješavanje problema. I ja sam prije godinu i pol sa Davorom Šternom predložio ideju koja je mogla biti hrvatska ideja. To mene zanima. Kaže se, prijatelj moga neprijatelja je moj neprijatelj. Ne? Kada je 7. listopada Hamas napao Izrael, pa tamo napravio masakr, 1200 ljudi poubijao i tako dalje, u Sarajevu su mahali sa palestinskim zastavama, kolone auta, slavilo se, veselo i tako dalje. To isto Sarajevo nama stvara cijeli niz problema, pa nam tako recimo, mislim i Hrvatskoj, ali i Hrvatima u Bosni i Hercegovini, pa preglasavanjem imenuje hrvatskog predsjednika u članu predsjedništva, koji je sad trenutno i predsjednik tog predsjedništva. Ne? Sad, je li bi s te pozicije Hrvatska trebala priznati Palestinu kada vidimo takav jedan odnos prema Hrvatima, odnosno bili i taj jedan element odnosa Bošnjaka prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, odnosno njih prema Palestini, trebao biti jedan od čimbenika kod donošenja odluke. Evo, najnoviji slučaj, Željko Komšić, znači predsjednik predsjedništva BiH, u govoru pred općom skupštinom UN-a je napao Hrvatsku da je potplatila Europski sud za ljudska prava kako bi odbili žalbu ovoga njegovog savjetnika Slavena Kovačevića. Radi se o tome da, to isto kao onaj slučaj Finci i kako se zove onaj Finci i Sejdić i Finci, da, gdje su zapravo kroz poziciju nekih tobožnjih pripadnika nekih nacionalnih manjina htjeli pokazati kako ovaj sadašnji izbor sa 3 suverena naroda i 3 opcije za biranje članova predsjedništva je neprihvatljiv jer diskriminira neke treće. Ne? Jedan je pripadnik židovskog, a drugi je romskog, čini mi se tako nešto. Ne? U ovom slučaju se ovaj Slaven se
isto htio, taj Kovačević htio pokazati kao diskriminiran, ali on se izjašnjavao i kao Bosanac za potrebe lokalnih izbora u Sarajevu, bio je i Srbin, i Hrvat kad je recimo na temelju čega biran u gradsku skupštinu u Sarajevu. Ne? Dakle, cijelo vrijeme se tu s nekim trikovima pokušava nadglasati Hrvate. Ne, sad sam svašta ispričao, ali kako će izgleda ta situacija? Željko Komšić je jedan neozbiljan lik u politici. Znači, on tamo uspješan u smislu kako je on ponovno izabran za člana predsjedništva. Znamo kako to je bio inženjering, koji je inženjering u bošnjačkom korpusu. Dobro. Ali čovjek je neozbiljan i te njegove izjave da su mi nekako potplatili, mislim, to je vic. To je vic, to je smiješno, biti to je žalosno da je on kao takav član predsjedništva BiH, pa i inženjeringom, realno, mislim, to nije nivo. Što se tiče Hrvata u BiH, Hrvati u BiH su također evoluirali, kao što je Hrvatska evoluirala, i to pozitivno. Puno je manje kompleksa danas kada je riječ o Hrvatima u Hrvatskoj naspram Hrvata u BiH. Odnos je puno kvalitetniji, nema više tog statusa omraženih koji je postojao prije 30 i prije 20 godina. Shvaća se da u BiH postoje 3 državotvorna naroda, jedan od tih 3 naroda čine Hrvati, koji imaju pravo na ravnopravnost. Kad pogledate općine, kad pogledate gradove u kojima Hrvati čine većinu u BiH, u tim kantonima, u županijama, vi ćete shvatiti da ima i lijepih pozitivnih priča. Imate općina gdje je demografija u plusu. Događaju se neke dobre stvari. Naravno da postoje izazovi. Problem koji ostaje jest neravnopravnost, mislim postoje neki drugi, ali ovo je sad temeljna stvar, da postoji neravnopravnost u izboru člana predsjedništva BiH. To treba riješiti. O tome se već dugo govori. Ja se sjećam kada je 2016. godine tadašnji član predsjedništva BiH Mladen Ivanić meni govorio pa neće se Bakir i Dragan Čović tu dogovoriti. Ja. Vidimo da se nisu nažalost uspjeli dogovoriti, da je Bakir to sabotirao. Ni sad ne vidim još uvijek da smo blizu rješenja, ali mi moramo tu kao Hrvatska i poglavito Hrvati u BiH ostati vrlo čvrsti i tražiti ono što je pošteno, a to je da Hrvati biraju svoga člana predsjedništva. Znači, to vam isto kao hrvatski ustav. Kada je Dayton o odnosu vlada predsjednik, kada se Dayton pisao, Daytonski sporazum, u sklopu toga i ustav BiH, aneks 4, jel? Ona se govorilo, ono stoji da u federaciji se biraju predstavnik Hrvata i Bošnjaka. Da su Hrvati znali ili mogli pretpostaviti da će ih se moći temeljem te formulacije varati, ne bi bili na to pristali, tražili bi eksplicitnu formulaciju da Hrvati, da postoji model da Hrvati u federaciji biraju predstavnika Hrvata, što je logično, tako, jel? Da bude izraz volje Hrvata, a gospodin u tome je caka, to mnogi ne razumiju koji su u lijevom spektru, oni brane Komšića i napadaju HDZ BiH. Pa čekaj, gospodin Komšić je izraz volje Bošnjaka, a ideja je bila ne da bude pro forma član predsjedništva Hrvata, nego da bude izraz volje Hrvata u federaciji. Ok, znači treba paziti. Treba paziti na svaku točku, na svaki zarez, i ovo je sad lekcija, sad već 30 godina se ovo vuče. Ja vjerujem da ćemo ostati uporni u hrvatskoj politici, da ćemo uspjeti dogovoriti izmjenu izbornog modela, da će Hrvati vrlo skoro birati svoga člana predsjedništva u BiH. Sada očinom vodu, Crna Gora, ne?
Crna Gora, evo ovako, znači jedna od stranaka vladajuće koalicije u Crnoj Gori, znači prosrpska jedna stranka, Demokratska narodna partija se zove, jel? DPS. Da, ovak su rekli, znači Crna Gora ne smije Hrvatskoj ni pod kojim okolnostima predati školski brod Jadran. Oko toga se vodi polemika. Jer mi to, kažu, bio čin nacionalne kapitulacije. Kaže, nema govora da se dade odšteta za stradale mučenja u logoru Morinj. To je jedna druga, to nije DPS, to je... Ne, Demokratska narodna partija. Aha, to je druga, ok. I kaže, i nema prepuštanja kopnenog morskog ulaza na poluotok Prevlaka. Ne? I sad, znači, imamo tri jaka, ne koja su došla od jedne, nije to sad neka velika stranka, možda ima tamo 5%, 10%, ali drži koaliciju, ne? Kako bi tu, jer taj predsjednik te stranke, Knežević, je jedan od one trojice kojima je Hrvatska proglasila nepoželjnim da zbog one rezolucije o Jasenovcu, ne? Iz te koalicije dolazi, ne iz te stranke, ali iz te koalicije, onaj ministar obrane, koji je zabranio sudjelovanje crnogorske delegacije na mimohodu u Zagrebu sad prije nekoliko tjedana, a zanimljivo je, crnogorski vojnici, časnici se obučavaju hrvatskim vojnim učilištima. Ne? I sad kad se sjetimo, radili se tu slična greška, jer recimo časnici armije BiH su se obučavali u hrvatskim vojnim učilištima tamo 92. 3. 4. cijelo vrijeme sukoba, i nadalo se je da ćemo, ako s tim ljudima radimo, ako ih obučavamo, da ćemo kroz njih dobiti saveznike, međutim obučavali smo vlastite neprijatelji, protivnike. Radili se tu sad slična greška i sa Crnogorom? Crna Gora je pala pod srpski svijet. U Crnoj Gori dominiraju kadrovi koji su skloni srpskom svijetu, kako god želite, u obrazovanju, u kulturi, u medijima, u politici, je ova strana suverenista crnogorskih u manjini. To je činjenica. Tako tamo stoje stvari. Koji su hrvatski mehanizmi? Hrvatski mehanizmi su naravno bilateralni, sjednemo, razgovaramo, dogovaramo se nešto zdravorazumski. A druga je mogućnost da kažemo, gledajte, vi se tu trudite, nešto pričate okolo da vi želite ući u Europsku uniju, to je vaša ambicija, ima ih u Europi koji smatraju da Crna Gora ima nekakav napredak. Onda Hrvatska kaže, gledajte, na kraju sve države članice Europske unije odlučuju o tome jesu li uvjeti ispunjeni, to jest jesu li ta poglavlja kao takva ispregovarana, jesu svi kriteriji ispunjeni, da se malo jednostavno izrazim, jesu ispunjeni uvjeti, o tome odlučujemo mi. Hrvatska o tome suodlučuje, ne samo mi, sve države članice. I mi kažemo u ovom slučaju, ako to nije ispunjeno, nema zelenog svjetla. Sad će neko reći, sad meni neki kažu u Crnoj Gori, a neki u Briselu, koje znam pa neka vidi, neka odem na neku konferenciju, kažu da vi griješite Hrvati, vi tem pomažete Vučiću. A što mi da radimo? Da nekomu, ne znam, da nekoga pustimo da se prošvrca, samo zato što postoji ta priča da Vučić ne želi Crnu Goru u Europsku uniju. Pa onda zbog toga mi pomažemo Vučiću ako smo strogi. Ne, moramo biti principijelni. Znači, mi nemamo ništa protiv toga da Crna Gora uđe u Europsku uniju ako ne ispunjava uvjete. Ako mi u Hrvatskoj smatramo da je to što se nas i naših interesa tiče u redu. Ako to nije u redu, ne može. Nema tu nikakve ljutnje, nego to je tako. Pa tako je bilo s nama, Hrvatima. I to je sasvim u redu. Pa ne mogu ja ući u nekakav klub, teniski klub, tamo htjeti ući u teniski klub, a dovesti ljude u situaciju, oni moraju moja pravila, moje zahtjeve prihvatiti. Ne, ja moram potpisati nekakav dokument u kojem stoji da prihvaćam pravila teniskog kluba. Jel' tako s Europskom unijom, a mi smo tu jedna od država članica koju se pita. Mi smo država članica, to je tako, nema to nikakve s ucjenama, to je logično. Ako gospodin Jurić kaže, gospodin Kovač ne može ući u naš teniski klub, jer gledajte, on ne čisti svoje tenisice u slačionici, nego on ne može ući u naš klub, doviđenja.
Evo i gotovo i sad tu stalno neke nove tenzije u dinamici rata u Ukrajini. I on to izgleda, pa sad to dole na Bliskom istoku, kako će u kom pravcu ići, pa evo, spominjali ste Kina, Tajvan, evo Južna Amerika, se svašta događa. Jesmo li na rubu nečega što bi se moglo zvati treći svjetski rat? Ja sam jedan rekao prije 2 godine, a danas sam čuo da je poljski premijer rekao Tusk da smo mi u biti već na neki način u ratu. Ratni ambijent se stvara, histerija se širi. Ja govorim o našem ovom svijetu europskom, znači ovom svijetu Europske unije i onome što je nalijepljeno na Europsku uniju, na našu tu interesnu sferu, pa i u Hrvatskoj to osjećate. U biti što se događa na globalnoj razini, znači trebamo gledati na stvar cjelovito, holistički. Znači Hipokrat, poznati liječnik, on je bio za takozvani cjeloviti pristup. Znači dođe kod njega kao pacijent i boli vas zub, nije samo zub, on samo porazgovara o vašem zdravlju, o svemu. I onda se on stvara sliku što je s vama. Tako je ova naša priča. Rat Rusije protiv Ukrajine je jedna važna epizoda u svjetskom preslagivanju, a to preslagivanje najviše ovisi o odnosu Amerike i Kine. Što se događa? Amerikanci su ugroženi. Američka dominacija u svijetu je ugrožena. Američki model, američki razvojni model je ugrožen. Naš takozvani financijalizirani model u kojem dominira financijska industrija, financijske usluge, je ugrožen. Kina ga ugrožava sa svojim modelom koji je proizvodno razvojni. Što su napravili Kinezi? Kinezi su učili iz povijesti. Oni su nas proučavali, zapadnjake, kažem, i mi sad u to spadamo, jel? Na hrvatskom mislim, jer smo u političkom zapadu, Unija, NATO. A on tu su promatrali najviše Njemce, Britance, Amerikance, koji su imali model, gospodine Juriću, proizvodni model. Američki, takozvani industrijski kapitalizam, koji je digao Ameriku, koji je digao Njemačku, koji se pretvorio prije nekih 120-30 godina, koji se pretvarao u takozvani financijski kapitalizam. Kinezi nemaju financijski kapitalizam. U Kini financijske tijekove kontrolira vlast. Kod nas na zapadu ne. Kod nas su banke centralne, središnje, neovisne. U Kini to nije slučaj. Znači, Kina ima drugčiji model. Taj model u velikoj mjeri je baziran na proizvodnji. Očito da je Kina sa tim modelom uspješna i da Kina i druge države koje su naslonjene na Kinu da ugrožavaju naš zapadni model koji jest uglavnom američko-engleski, anglosaski model. Okay? O tome se radi. I ovaj rat Rusije protiv Ukrajine samo čini te frakture transparentnijima. Vidljivijima. To se događa. Znači, ovo nije samo rat Rusije protiv Ukrajine, ovo je rat Rusije protiv Zapada, Zapada protiv Rusije i ako se i dogovori nekakav sporazum između Amerikanaca i Rusa, sad trenutno vidimo da su Amerikanci jako nervozni, da je Trump rekao da je ljut, glasnogovornik rekao da je frustriran, J.D. Vance je to rekao, Marko Rubio je to rekao, zašto? Očito da taj dogovor ne ide tako jednostavno. Neće se prestati natjecati Amerika sa Rusijom. Pogledajte Kazahstan, pogledajte Azerbajdžan. Znači, oni gdje god mogu, pokušavaju suzbijati rusku moć. Rusi pak kažu, ovo, Ukrajina, to je naše područje. Nemojte nas u to miješati. Ja? Znači, pored tih silnih žrtava na ukrajinskoj strani, ali na ruskoj strani, pored silnih tih razaranja, to je grozno,
Mi u Hrvatskoj podržavamo ukrajinsku neovisnost, ali vidimo da taj sukob prijeti jednim širenjem i može se dogoditi da mi uđemo u sukob s Rusijom, mislim na europski dio, ali na koji način, gospodin Juriću? Da budemo mi ti u Europi koji ćemo se s Rusima tući, jer će Amerikanci htjeti, to je jedna izvorno engleska riječ, outsourcati, isposliti, to je hrvatski, isposliti sukob između Rusije i Ukrajine nama, Europljanima, da mi kupujemo oružje, da se naoružavamo i da sutra sa Rusima eventualno tučemo, a mi imamo, opet kažem mi, ja Hrvat, vi Hrvat, gledamo mi kao Europljani, jer smo unutar Europske unije, a budući da imamo svojih problema, Njemci poglavito, u svom društvu, sa migracijama, sa deindustrializacijom, u Velikoj Britaniji, sa deindustrializacijom, sa migracijama, u Francuskoj, pa što se događa, da se onda skrene pozornost sa tih velikih problema društvenih i da se umjesto toga mi homogeniziramo u sukobu s Rusijom, koje naravno da ona provocira. Ali pitanje je na kraju krajeva, želimo li mi ući u sukob s njima i tući se oružje, ili želimo vidjeti postoji li uopće mogućnost da dođemo do nekakvog sporazuma, da se to smiri u Ukrajini, da rat stane, da se zdaledi stanje, da Ukrajina bude slobodna država, što je 80% teritorija, i da vidimo kako će to razvijati u ostatku koji je okupiran. Prema tome, ja sam za nekakav dugoročan pogled, kako bismo i sebe dugoročno u tome očuvali. Recite, više puta ste, evo to i možda s time da završimo, ste rekli kako idemo se krenuti u budućnosti i da vidimo što učiniti. Pa evo, upravo na ovu temu, upravo na to kako se Hrvatska pozicionirala u ovom sukobu, pa i prema drugim, možemo i ovo dole, Izrael-Palestina, je li se Hrvatska dobro pozicionirala s obzirom na opcije, mogućnosti što će se i kako se dogoditi, a ako nije, što bi trebalo drugačije? Charles Darwin je rekao da ne pobjeđuju oni, ne opstoje oni koji su najjači, najpametniji, oni koji se prilagođavaju. Tako, znači, Hrvatska se nekako prilagodila i Hrvatska je sebe korigirala. Mi smo imali poziciju prije 3-4 godine, pomažemo Ukrajini, kažemo da je Rusija napala Ukrajinu, ali smo govorili, vratit ćemo Krim, treba poraziti Rusiju. Sada već mi kažemo i pomažemo Ukrajini, mi stojimo uz Ukrajinu, a mi tamo svoje vojnike nećemo slati. Tako mi to jasno. To nije bio stav koji se čuli tako eksplicitno prije 3 godine, prije 2 godine. Sada ga čujete ne samo od Milanovića, nego ga čujete i od vlade i od predsjednika vlade. Je tako? Prema tome, događa se jedna korekcija. Znači, mi moramo u svemu tome opstati na inteligentan način, i dosta smo dali Ukrajini, doslovno, kad pogledate po glavi, smo u prvoj trećini, u vrhu smo u Europskoj uniji, znači ne apsolutnim brojevima, ali kad gledate po stanovniku, dosta smo pomogli i drugi naravno pomažu. Treba samo tome biti mudar i treba, naravno, ovo sad nije tema za ovu emisiju, ova emisija, nemamo toliko vremena, mi moramo dugoročno razmišljati o arhitekturi Europe. Ovo što se trenutno događa jest rat za nasljeđe Europe. Imate jednog Amerikanca, zove se Walter Russell Mead, jedan povjesničar, koji je rekao prije par mjeseci, i to je jako dobra analiza, riječ je o sukobu između dviju sila koje su u silasku Europe i Rusije. Ovo je rat za nasljeđe Europe. I u svemu tome ja želim da Hrvatska bude aktivna nacija, da ne postane inertna nacija. Imate sad u zapadnoj Europi inertne nacije. Nacije gdje postoji osjećaj zajedništva, ali su bez ambicije.
Znači, društva su se temeljito promijenila. To više nisu te države. One su slabije kao takve. Kao samo aktivna nacija i da radimo na samodostatnosti u onim ključnim segmentima. Jesmo li onakvi kakvi bi trebali biti? Mi smo još uvijek aktivna nacija. Postoji naravno uvijek ta opasnost da to prestanemo biti, ali aktivna nacija koja mora razmišljati dugoročno o svojim interesima, energetika, mora biti veća samodostatnost, prehrana i veća samodostatnost i moramo biti i zbog osjećaja, ne zbog militarizacije sam protiv toga, ali moramo imati izrošten osjećaj zajedništva, a to postižeš vojnim rokom, koji za nekoga može biti neka druga vrsta služenja zajednici, ali da budemo žilavi, jer ta žilavost, o tome je Ivo Pilar pisao svojim djelom, žilavost je spasila Hrvate tijekom stoljeća. Mi moramo ostati žilavi, čuvati svoj identitet, biti vrlo budni, imati dobre kadrove, imati jako obrazovanje i znati se u ovim vremenima koja će biti još burnija, znati prilagoditi. Pa je li to predsjednik vlade radi trenutno? Ja govorim trenutno, gospodin Juriću, o tome kako ja vidim stvari. Ja se s nikim ne želim ja se s nikim ne želim uspoređivati. Ja sam pozvan kao vaš gost i rado govorim o svojim pogledima na Hrvatsku, Europu i svijet i vjerujem da će u Hrvatskoj biti dovoljno snage, dovoljno razuma da vodimo zdravo, razumsku politiku i da svoj identitet čuvamo i da budemo orijentirani prema budućnosti i što sam rekao, da ovim ključnim segmentima budemo što samodostatniji. Dobro, mislim, je li se to događa? Jesmo li na tom putu? Da li je navigacija dobra? Mi imamo taj potencijal i mi ga moramo iskoristiti. I rekao sam vam uvodno, jedan put, pa onda sam to rekao za vrijeme emisije, pa ću ponoviti na kraju, mic po mic se poboljšavamo. Kad pogledamo gdje smo bili prije 30 godina, državno-politički, gdje smo danas, ja bih rekao, razlika je kao između neba i zemlje. Da. Gospodine Kovač, evo, hvala vam lijepo na zanimljivom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Evo, dragi prijatelji, toliko, pa evo, uprkos ili unatoč svim iskušenjima, izazovima na kojima se nalazi i ovaj naš lijepi narod, naša država i cijeli svijet, čini se da smo ipak na dobrom putu, a da bi to uspješno odveli, znači svatko treba unutar svog ovog malog mikroprostora povući one ispravne korake. Toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati.